la skupina vrijeme za sjednicu. Koristim evo zvaničnu priliku da vas sviju skupa se vam pozdravim. Ja sam malo nahlađen pa onda ovako grubo izgleda glas. Pa je licencija mi se javio opravdao, otišao u Zagreb, otišao malo na neku kontrolu, znači on će se vjerovatno priključiti sjednice, tako da on jedino opravdao odsustvu, pa će se razlučiti da izaši prozir. Suva Velašić, tu, Avina Matasović, ovdje, Rani Fišak, Avina Mladić, ovdje, Vajin Mladić, ovdje, Zranim Izarević, Bajer Handanović, Suvar Šarjević, ovdje, Nermin Borić, ovdje, Leda Šarjević Kerić, Revizija Prajević, Nezir Tahić, ovdje, Hasan Pijuć, ovdje, Ermin Velašić, ovdje, Nijan Zalučić, ovdje, Amir Alović, ovdje, Revizija Šolomić, ovdje, 16. Zahvaljujem, znači od 17 prisutno 16, Pajlać revizija opravda u odsustvo. Za 12. redovnu sjednicu ste dobili saziv dnevnog reda. Evo ja otvaram diskusiju po dnevnom redu. Imamo gospodina Amira Alovčića. Predsjedavajućeg općinskog vijeća općine Bužin zbog nesazivanja sjednice po zahtjevu pismeno ovlaštenog predstavnika najmanje jedne trećine vijećnika u općinskom vijeću. U obrazloženju članom 76 stav 2 poslovnika o radu općinskog vijeća općine Bužin propisan je način sazivanja sjednice vijeća po zahtjevu pismeno ovlaštenog predstavnika najmanje jedne trećine vijećnika u vijeću. A članom 77 određeno je da ukoliko predsjedavajući ne sazove sjednicu vijeća nakon zahtjeva iz člana 76 stav 2 vijeće je dužno da na prvoj narednoj sjednici razmatra odgovornost predsjedavajućeg vijeća. Naime, grupa vijećnika je dana 28.12.2021. podnijela zahtjev za sazivanje sjednice općinskog vijeća općine Bužin kako bi se razmatrala informacija o problemu vodosnažnjevanja građana općine Bužin pitkom vodom. Budući da predsjedavajući općinskog vijeća općine Bužin nije sazvao sjednicu, čime je prekršio odredbe poslovnika o radu općinskog vijeća općine Bužin, predlažemo da se u konkretnom slučaju ispoštuje član 77 rad razmatranja odgovornosti predsjedavajućeg vijeća. Hvala. Marijuško, po dnevnom redu. Nema. Kad je u pitanju ovo, mislim na zadnje sjednici kolege, imali smo pitanje ovo, mislim da je Ermin Velačić da je bio i rekli smo, niko nije čak ni kandidirao to na kolegiju. Znači imali smo kod nas u sazivu tu da je neko predložio tačku dnevnog reda i da se uvrsti na dnevni red, mislim na kolegiju, da bi se ili odbilo ili sekretar to donio na kolegi, međutim, niko nije od onih predlagača, evo, nije to ni predložio. Prvo tome je samo taj odgovor kad je to pitanje. Pošto nema niko više po dnevnom redu, je vijećnik Amir Lalić ostaje kod ovog odgovora. Vi predlažete tačku dnevnog reda, jel? Nije bitno, može i zajedno. Ili odgovornost, šta hoćete? Ili ja sam evo obrazložio šta je bilo. Tačku dnevnog reda. Tačku dnevnog reda. Da se razmatra materijala vodosne djevanje, jel? Jel tako? Ne, odgovornost. Odgovornost. Dobro, dobro. Dobro. Ko je za to da se uvrsti tačka dnevnog reda o razmatranju odgovornosti predsjedavajućeg općinskog vijeća. Ko je za? Protiv? Suzdržani? Ko
konstatiram da je sa 7 glasova za, 8 protiv i 1 suzdržan, nije dobio potrebnu većinu, da je saziv za 12. sjednicu na izjašnjavanje koje je za ovakav dnevni red. Protiv. Suzdržani. Konstatiram sa 9 glasova za, 3 suzdržana i 4 protiv da je dnevni red usvojen. Prelazimo na prvu tačku dnevnog reda, razmatranje i usvajanje izvode zapisnika. Otvaram raspravu. Malo prijavljeni. Nema. Zatvaram raspravu. Dajem izjašnjavanje izvode zapisnika sa 11. redovne sjednice. Ko je za? Malo protiv. Suzdržani. Konstatiram da je zapisnik usvojen sa 9 glasova za, 6 jedna suzdržan, 6 protiv. Prelazimo na drugu tačku, pitanje vijećnika i odgovor na iste. Otvaram diskusiju. Malo pitanja. Gospodin Ame Laučić. Nije klasično pitanje, ali je, kada je u pitanju podnošenje inicijativa, znači ja sam u općinskom vijeću predložio već dvije inicijative u toku prošle godine, ni za jednu inicijativu nisam dobio niti odgovor, niti bilo kakav trag, da je uopšte i upućena prema, prema onim kojima je trebalo biti. Ja evo, samo upozoravam na član 129 poslovnika da je predsjedavajući u obavezi, znači po poslovniku da proslijedi inicijative ili vijećničko pitanje institucijama za koje je trebalo da budu i kojima su upućeni, međutim, evo već nakon skoro pa više od pola godine još nisam dobio nikakav odgovor, samo s te strane, znači upozorenje za ubuduće. Zahvaljujem. Nažalost, evo, znači sve inicijative su prosleđene prema organu. Imao sam ja dvije inicijative, ali tri ne mogu se sasjetiti i na jednu nisam dobio. Eto, ako je lakše. Znači, pošto nema više pitanja, prelazimo na treću tačku dnevnog reda, razmatranje i usvajanje predloga odluke o budžetu općine Bužanj za 2022. Predlagač, prošli put je bilo, komisija nema potrebe. Otvaram diskusiju. Može, treća i četvrta. Može. Otvaram. Raspravu. Ima prijavljen gospodin Velačić. Umanjuju se budžetske stavke. Ekonomski kod 611 00
nula plaće i naknade troškova zaposlenih umanjuje se za 390.154 konvertibilne marke. Te nakon umanjenja planirana stavka ukupno iznosi 1.500.000 €. Ekonomski kod 613.000, izdaci za materijal i usluge umanjuju se za 294.541 €. Te nakon umanjenja planirana stavka ukupno iznosi 800.000 €. Ekonomski kod 821.612, rekonstrukcija cesta i mostova, redni broj 82, nadzor nad izvođenjem radova umanjuje se za 50.000 €, te nakon umanjenja planirana stavka iznosi 8.628 €. Ekonomski kod 999999, budžetska rezerva umanjuje se za 40.000 €, te nakon umanjenja planirana stavka iznosi 10.000 €. Sredstva koja su akumulirana po osnovu umanjenja budžetskih stavki iz prethodnog stava u iznosu od 774.695 €, raspoređuju se po budžetskim stavkama kako slijedi. Razdjel 10, glava 2, trošačka jedinica 02/1, služba za prostorno uređenje i geodetsko-imovinske pravne poslove. Ekonomski kod 821.211, nabavka zgrada, povećavaju se iznosi pod rednim brojima kako slijedi. Projekt školska sala Čal, planirani iznos od 40.000 € uvećava se za 50.000 €, te nakon povećanja planirana stavka iznosi 90.000 €. Projekt školska sala Varoška Rijeka, planirani iznos od 20.000 € uvećava se za 50.000 €, te nakon povećanja stavka iznosi 70.000 €. Projekt Čevarski dom, planirani iznos 10.000 € uvećava se za 5, te nakon uvećanja iznosi 15.000 €. Centralno grijanje zgrade Centra za kulturu, sport i informisanje u Bužim u iznosu od 50.000 €. Ekonomski kod 821.221, vanjska rasvjeta, trotoare, ograde, igrališta, dodaju se novi redni brojevi kako slijedi. Javna rasvjeta Duranovići, Alđići, Mamići u iznosu 15.000 €. Javna rasvjeta Muretovići, Đurin put 5.000 €. Javna rasvjeta Šakonjić, Alđići, Baltići, Ljubijankić 15.000 €. Javna rasvjeta Čala, Gornja Čala 7.000 €. Javna rasvjeta Grošnovac 13.000 €. Javna rasvjeta Zarastovo, Šuka, Lipa 15.000 €. Ekonomski kod 821.223, vodeni putevi, zračne i morske luke, povećavaju se pod rednim brojima kako slijedi. Projekt rezervoar vodovoda Pivnice, planirani iznos 344.427 €, povećavaju se za 100.000 €, te planirana stavka nakon uvećanja iznosi 444.427 €. Projekt vodovod Musići, planirani iznos od 80.000 €, povećava se za 100.000 €, te stavka nakon uvećanja iznosi 180.000 €. Ekonomski kod 821.520, osnivačka ulaganja, izrada projektne tehničke dokumentacije, dodaju se novi redni brojevi kako slijedi. Nekategorisani put Pašin Brod, Cijamoć, Tajić u iznosu 2.000 €. Lokalni put Bužim, Trostruki Klanci, Klizište, Zaseok, Velić, Verajić, Potok, poznatiji u iznosu 20.000 €. Javna rasvjeta obilaznica Bužim, izvedena dionica u iznosu 10.000 €. Ekonomski kod 821.612, rekonstrukcija cesta i mostova, povećava se u iznosu pod rednim brojevima kako slijedi. Nekategorisani put Mumnović, Pašin Brod, planiran je 20.000, uvećava se za još 20, nakon povećanja iznosi 40.000 €. Nekategorisani put Muratović, planira se 20, uvećava se za 30.000 €, sredstva budžeta, te nakon povećanja planirana stavka iznosi 50.000 €. Nekategorisani put Deci Sofača, planirani 70.000 €, uvećava se za 20, sredstva budžeta, te nakon povećanja iznosi 90.000 €. Nekategorisani put Bužim, Stari Grad, planirani iznos 50.000 €, uvećava se za 10, te nakon povećanja iznosi 60.000 €. Nekategorisani put Miljevača, planirani iznos 49.976, uvećava se za 20.000, te nakon povećanja iznosi 63.976 €. Ekonomski kod 821.620, rekonstrukcija cesta i mostova, dodaju se novi redni brojevi.
kako sledi, nekategorisani put, Radoš Odvoje Kursić, 20.000 km. Nekategorisani put, Bezi Topalović, 20.000 km. Nekategorisani put, Rudnik Muratović, 20.000 km. Nekategorisani put, Kljajić Djetić, 15.000 km. Trostruki klanci Lipak, 30.000 km. Nekategorisani putni pravac, Bekića, Vlasova Rijeka, 20.000 km. Nekategorisani putni pravac, Stari grad, Busište, 20.000 km. Nekategorisani put, Dedić, Duravnović, 20.000 km. Nekategorisani put, Štrbanov put, 20.000 km. Nekategorisani put, Ćorče, Glavica, Džambić, 12.695 km. Razdjel 10, glava 2, potrošačka jedinica 02/3, služba za razvoj poduzetništva. Ekonomski kod 614-414, poticaj za poljoprivrednu proizvodnju planiran iznos od 110.000, uvećava se za 20.000, te nakon povećanja planirana stavka iznosi 130.000 km. Znači, ovdje je bitno da nismo, naš amandman se ne odnosi za skidanje sredstava na izvršenje za godinu 2021. Ostaje čak i više sredstava na odnosu izvršenja 2021. Pošto znamo kakva je situacija, ovdje najbitnija stavka je vodovod, Pijemnice i vodovod Musići. Nama svima treba da je jasno, ni ovo sredstava nije dosta. Znači, sve u globalu imamo oko 700.000 maraka, a sam rezervoar za tačište iznosi daleko više. Nove bušotine Musići, znači 80.000 maraka. Nama je jasno da mi to ne možemo riješiti dole, ni sa 180. A vrijeme je davno bilo da se to uradi. I vrijeme je bilo da se u budžet sve ovo da se stavi na stranu, da se riješi snabdijevanje i to u roku od 3 mjeseca, pa ako može i kraći rok. Međutim, to je nemoguće. A ovo što je planirano, rezervoar, črtačište, izvorište Musići, to je dugoročni projekat. Mislim da se trebalo ovdje i u ovome i budžetu naći prelazno rješenje vodosnabdijevanja općine Bužin. A to su minimalna sredstva stajanja vrela, izvorišta iz pivnica koja imaju, koja su na našoj teritoriji, koja su sa malo sredstava, čak 150.000 ima idejni projekat, idejno rješenje, imali što komunalno, ne znam gdje je to, da se je moglo preko rezervoara Jusufović mreže vratiti u Musiće i završiti se privremeno rješenje vodosnabdijevanja. Toliko sad o amandmanima, pa i uđe. Zahvaljujem gospodinu Koračiću. Ja namjerno vas nisam htio prekidati i namjerno nisam htio reći da imamo amandmane iz razloga što ste vi dostavili amandmane i sami ste rekli da ste ostavili amandmane na porti. Porta nije služba. Mi smo onaj dan na sjednici vijeća, evo pojašnjenja svim vijećnicima, oni koji su bili na kolegiju. Znači, mi smo rekli da ponedjeljak do 12 sati da se mogu dostaviti amandmani i da će se razmatrati, takav smo zaključak donijeli i to stoji u zapisniku. Amandman se ne može dostaviti u kovertu i da se kaže da se ne otvara, nego da ide na ruke načelnika i da ide na ruke predsjedavajućeg općinskog vijeća. To nije način kako se ulaže amandman. To nije način na kako se ulaže amandman. Trebali ste u ponedjeljak ste trebali ujutru na pisarnicu da nama dođu amandmani, da se očituje i komisija, da se očituje i predlagač, ali vi ste to spakovali u kovertu. Tako je. Mislim da amandman nije uložen propisno. Nije uložen propisno jer ste trebali. Ako ste dostali meni amandman, oni mogu kod mene stajati i da održim sjednicu vijeća, ja nisam došao, ne znam da šta je u koverti. To je tako. Ali da je bilo u službi, odnosno da ste predali na pisarnicu gore, onda bi do nas to došlo u službu i onda bi sekretar normalno izvijestio imena, izvijestio predlagača. Može reći, predsjedavajući. Može. Gospodine predsjedavajući, i jasno tako da smo dogovorili na kolegiju. Ali pošto smo mi se opet, kroz kršenje poslovnika o radu općinskog vijeća, mi smo to na portiru dostavili, portir je odbio na šalter i ostavio tamo.
Međutim, ti radnici što rade, ako on nije vidio dvije koverte koje su zapremine pola kvadrata i da udari pečat u 8:50, tačno načelniče, tako, znači 11.1. Gdje je bio taj radnik 10.1? Znači neko mogu uzeti kasu, odniti laptop, onda ključeve uzeti. Pa kakva je to onda nam općina? Kako što radi? Kakva je to rukovodstvo? Znači, a vi kao predsjedavajući, vi ste dužni svaku poštu blagovremeno, znači da otvorite, da pregledate. I vi sad, ja sam znao da ću to ići u ovome pravcu, predsjedavajući. Od početka mandata, vi znate kako vodite u sjednicu vijeća i kako kršite poslovnik i prava opozicije. A ne, vi to ne radite na štetu opozicije, to radite na štetu načelnika i ostalo. Ne radite na štetu ni pozicije. Jer niko nas vijećnike neće pitati za mnoge stvari. Pitit će službu vijeća i načelnika. Stoga, mislim da trebamo biti realni, ostavite je na šalter, portir koji je bio preuzeo, ostaju, vi sad dalje ispitujete ko nije odradio svoj dio posla. Najlakše je reći kriv je ovaj, kriv je onaj. Ana, evo, repita. Možeš isto poslovići kako se lijepo radio, evo, kolega. Dobro, evo, ajde, može. Evo, s obzirom da i predsjedavajući, ani sekretar ili neće, ili ne žele, ili ne znaju da tumače poslovnik u radu, nažalost moramo mi koristiti svoje prava da predsjedavajući član 150 poslovnika u radu općinskog vijeća, prijedlog za izmjenu i dopunu prijedloga općeg akta, vrlo jasno je precizirao na koji način i kad se može podnijeti amandman i ko može podnijeti amandman. Evo, ja neću sve čitati samo prvi, tačka broj 1 i broj 5. Tačka broj 1 kaže prijedlog za izmjenu i dopunu prijedloga akta vijeća odnosi se u pisanom obliku forme amandmana sa obrazloženjem. Znači, ja bih volio da ti nama ovdje sada objasniš gdje to piše, kako i na koji način se predlaže amandman. Može li ću, koji je to propis da mora biti u koverti ili mora biti izvan koverte. To je službena pošta, znači e-mail i sve što dolazi na protokol ili na port općine Bužim je službena pošta. I vi ste to trebali prihvatiti na taj način. A tačka 5 kaže, amandman se podnosi predsjedavajući vijeće najkasnije 3 dana prije održavanja sjednice vijeća na kojoj će se razmatrati akt vijeća na koji se podnosi amandman. Znači, mi smo samo htjeli kao opozicija da ispoštujemo poslovničku odredbu. Bili smo do sada principijelni u svim i tako smo i u ovome aktu i u buduće ćemo uvijek tako raditi. Bili sutra pozicija. Ja bar lično ću nastaviti da radim u skladu sa ovim poslovnikom. Ako budemo radili mimo ovoga, onda nema smisla. Mislim, ne trebamo ni dolaziti uopšte na ovu sjednicu ili radite kako želite. Zahvaljujem gospodinu Altiću. Ja, samo sekundu, evo ja ću. Znači, ja sam dobio kovertu u službu, otpakovao kovertu, jer je tamo pisalo na ruke predsjedavajućeg. Otpakovao kovertu kad sam je dobio. Otpakovao kovertu proslijedio načelniku. Načelnik je normalno, svaki akt koji dođe mora se protokolisati, protokolisu i evo kad je protokolisu. Znači, da ste vi predali, do, onako kako smo se dogodili, kakav problem je bio. Ali evo, vi ste tu, imam ja ispred sebe stvarno 150, 150, jer nije problem. Da se potpiše da je primljeno u skladu sa vremenom. Velačić, gospodin Velačić. Velačić. Velačić ima riječ. Gospodine predsjedavajući, zamjeniče, sekretar, zapisničar, gospodine načelniče, kolege vijećnici, kolege Šahljević, ostali prisutni, ja svi se vam pozdravim. Evo, prvo ću se osvrnuti, znači, na ovaj amandman, a nakon toga ću preći na materijal budžeta. Na prethodnoj sjednici, kad je zakazivan, znači, gdje nisam prisutuo ja kao predsjednik kluba, predsjednik SDA, ni općinski načelnik, gdje ste vi zakazali termin i ostalo sve prisutno i ostalo sve što je bilo tamo na tom kolegiju, došli ste ovdje i negirali ste ono što ste vi zakazali.
Znači, sami ste pogazili ono što ste vi donijeli. Na zadnjoj sjednici kolegija donijeli ste zaključak. Gospodine Babaroviću, evo, ako ne poštuješ mene, počela kolegija i zamjenika predsjedavajućeg i sekretara, poštuj sebe i svog kolegu iz opozicije. Znači, donijeli smo zaključak za koji ste vi glasali. Sam gospodin Tahić, znači, nije glasao za taj zaključak, da su materijali dostave, znači, do 12 sati. Amandmani. Amandmani, pardon, u ponedjeljak. Što ste vi uradili? Znači, vi ste dostavili gore kovertu zapakovanu kod vatrogasca. Gospodin Mamić je vatrogasac, znači dežurni koji dežura, ne daj Bože, koliko bi došlo do požara, znači da iziđe na teren, on nije taj koji zaprima, pošto on to ne može po zakonu ni zaprimiti. On je napravio grešku, zaprimio je to. Vi ste mogli, što bi ne bi ni iznenadilo, znači mogli ste u koverti poslati 10 praznih listova. Zašto se predaje na pisarnicu? Predaje se iz razloga što moraju biti dva dokumenta identična, jedan na koji vam udari pečat, jedan vrati vama, jedan proslijedi, znači službi općinskog vijeća, jedan općinskom načelu. Znači, nakon moje diskusije tražim da sekretar općinskog vijeća vrši dužnost, znači da odgovor da li su materijali došli u skladu sa zakonom, ako su došli nije pronačili, ovo ćemo se izjasniti o tim amandmanima. Znači, nije sporno, koliko sekretar kaže da su došli u skladu sa zakonom, ali manje, evo, mi ćemo se ovdje riječi izjasniti još što. Po dva, kad su pitanje ovi amandmani, ja stvarno imam ovdje ozbiljnih ljudi u opoziciji koje uvažavam i cijenim, ja sam iznenađen da su potpisali takve amandmane, a ne znaju situaciju na terenu. Ne možeš neko donijeti amandman, da potpišeš, a ne znaš da li tu tamo postoji, da li se može realizirati, kakva je situacija. Evo je situacija iz Varaške rijeke, imamo ovdje dvije rasvete, znači tu te se bandere nalaze po njivi, evo, Đurin put i rasvete Branović. Evo, provjerio sam i u elektrodistribuciju u Bihaću, u 2022. godini, ni jedna niskonaponska mreža nije u planu da se radi, znači u ovoj godini. Znači, nema potrebe da ta sredstva ona je tamo zarobljava. Znači, malo neozbiljno od kolega iz opozicije, ja sam bio opozicija 2015. i 2020. ali nisam baš djelao na takvi način. Ja kolega Valčića pozivam da zajedno danas donesemo budžet, da glasamo za ono što je izvjesno. Imamo dva putna pravca u Varaškoj rijeci, znači, gdje su građani skupili. Na jednom putnom pravcu skupili 80.000, gdje treba dati naša lokalna zajednica još 80 i na jednom skupili 45. da mi, znači, damo još 45, da se to u ovoj godini naravno je završeno. Sportska sala, gospodine Alčiću, ja sam inicirao, znači, izgradnju te sportske sale, evo, to možete potvrditi šef službe, da sam sve uradio, da se uradi idejni projekat, da se napravi prvi sastanc, evo, načelnika ovdje, evo, predsjedavajući, kojeg se zahvaljujem, znači, što se uključio, maksimalno, znači, i gdje traži sredstva za izgradnju te sportske sale. Ta sportska sala u Varaškoj rijeci imaju prepreke, znači, na koje su naišli, gdje je kolega Duranović, znači, te prepreke otklanja sa direkcijom cesta i da imamo milijon maraka danas ne možemo ju utrošiti dalje na taj objekt. Mi ćemo, kolega Alčić, mi iz SDA zajedno sa svojim partnerima, mi ćemo iznaći sredstva ako Bog da i tu ćemo salu dalje napraviti. Ima već obećanja, cirka nekih 80% financijska konstrukcija za izgradnju sale u Varaškoj rijeci je zatvorena. Nisam još spomenuo, ovaj put Mudrtević za koji ti traži sa 20 na 50 obećanje. Ima ovdje kolega koji sa mnom bili u prošlom sazivu kad sam bio u opoziciji. Ja sam za taj putni pravac, znači ja sam ga započeo 2012. ako god da i završu ga. Kroz svoje obrazloženje sam od vas tražio da ne radimo u Varaškoj rijeci puteve gdje imaju dvije kuće. Tražio sam da radimo putni pravac u Mudrtevićima gdje ima 55 domaćinstava, gdje ima 8 šehida, gdje je autobus boraca išao. Politika, znači, iz koje ti dolaziš, ta, znači, nikad nije prihvatila moj prijedlog. Evo da ti kažem još jednu informaciju. Ja ću taj put ovdje završiti, znači jučer mi je potvrđena aplikacija, otišla putni pravac, da ti kažem koliko je košta dolje. Ovaj glavni put, dolje košta 170
89.000, znači kažem, služba je uradila, služba je uradila predmet radova. 20.000 imamo sa kantona koje je obezbijedio gospodin Zikra Duraković, znači i od njega sam to tad tražio, obezbijedio 20.000, znači to su naše učešće, a ako Bog da, dobrim dijelom će ove godine taj putni pravac financirati IFAD. Evo tebi za informaciju, da ti kažem da je IFAD prije 2 godine gore uložio zajedno sa vladom koji je vodio u Sejer Roštko 28.000. Znači, te cifre koje ti spominješ, to su kao onaj, kao mora, bar da su ta sredstva izvjesna, onaj, ja bih rekao aferi, pa je ono, ajmo to završiti, mora, ali uzmi jedan projekat, guraj ga i završi ga, znači od početka do kraja. Znači, nemoj, ti krenut tražiš 10 projekata i ništa nisi realizirao. Evo, ako ima, ako sam nešto rekao ovaj, da nije istina, dobro bio. Demontuj, kad iziđeš, ja ću vam sviđati. Zavaljujem. Gospodin Belačić, prvo replika, pa onda Hasan Hiljić, replika i diskusija. Gospodin Tahić, diskusija, je li tako? Zavaljujem. Evo, kolega Belačić, da izađe ovdje, nakon srčano da kaže, znači, šta je problem amandmana? Problem, gospodine Belačić, amandmana nije u dostavi. Problem je što si ti, na čelu kluba, jasno donio stav da nećete uvažiti amandmane i da ćete naći neki razlog da ih ne uvažite. Kakve veze ima ako je gospodin koji je bio na porti, uzeo, potpisao kad je zaprimio, ostavio amandman tamo, zašto je čekao više od 36 sati da ga neko preuzme sa šaltera? Jel to problem? A znamo da je poslovnik potpisao 72 sata prije. Kad sam tražio na sjednici, kolegi, da se sjednica odgodi za četvrtak, petak i narazni dan, da se može sukladno, znači, poslovniku radi, ostavite amandman. Ne, velim, primat ćemo u ponedeljak do 12. Koliko su zmije u jedan, on si gušterovao i izvuči pouk iz toga. Kad se kaže, tamo su neke, posle prošle protekle sjednice, išli sa općenja i ovo više od 100 projekata će čekati na budžet općine. Gospodo, u ovome budžetu za 2022. ima prenešeno više od 50 putnih pravaca koji nisu završeni u 2021. A sredstvo obezbeđeno u 2020. Trebamo i to reći. Znači, pošteno da se istina zna. U budžetu vidim... Replika je stekla. Evo, njemu je replika na diskusiju i... Pa ne može, replika to je 10 minuta. Evo, samo još ovo. Ne. Vidim u budžetu 900.000 od sredstava građana. A znamo da su građani, ovo ste vi pričali, vidimo znači tamo da je 700.000. Znači, 200.000 maraka smo prenijeli i projekata Marka na Marku nismo odradili. A nepomno smo odradili projekta sa više nivova. Stoga ovdje zajednički danas trebamo usuglasiti amandmane, usuglasiti budžet, jednoglasno ga donijeti i ovim građanima rekli smo mi ti koji smo obezbijedili ta sredstva, da ćemo riješiti vodosnabdijevanje, a da nećemo tamo planirati neka nova upošljavanja i trošiti budžet na otovu, a nemamo vode. Evo kratka replika gospodinu Germinu Belačiću. Kad su pitanje ovih amandmana, nije klub vijećnika SDA ni zasjedao, evo te, znači za informaciju. Znači nismo se po ovom očitovali, ali evo ja ti kažem, ukoliko sekretar kaže da su amandmani došli u skladu sa zakonom, mi smo se ovdje izjašnjavati, evo ja sam protiv tih žena i čestiti koje ste vi postavili. Zavaljujem, gospodin Hasan Hiljić. Kad ustajemo replike, kad ima preče replike, imaš. Diskusiju. Hoću diskusiju. Replika. Tahić. Ali on je prije Tahić. Treba onda biti iskren. Kad sjedimo s ljudima iz Varoške Rijeke i kad dogovaramo neke stvari, onda treba biti iskren i pošten. Pa reći, ovo sad što si rekao ovdje, pred tim ljudima govoriš kako je, kad je u pitanju sportska sala sve završeno, da si ti sve završio, a sad ovdje govoriš da je tek u proceduri nešto da se završilo tačno. Ja sam tebe vrlo dobro slušao šta si ti rekao. Znači, s te strane,
Treba biti korektan i pošten, onda kazati ljudi kakva je situacija, imamo problem kod zemlje, kod ovoga, kod ovoga. A ne da govoriš kako je sve završeno i onda ovdje sad iznudiš, evo javno, drago mi što će oni ovo čuti. Slažem se, evo, okej. Svaki ima pravo da odluči kako god. Meni je drago što si ti ovdje pobrojio ove projekte da si ti javno rasvite u Varaškoj Rijeci, u mom selu, da su protiv rasvite na Varašinama, da su protiv puta koji se gore gradi. Znači, ti 20.000 o kojih ti govoriš da si obezbijedio, nisi ti obezbijedio, to je obezbijedila vlada kantona, skupštinski zastupnik. Nema ništa loše u tome što ja imam možda gore nekih ljudi koji ne da mene podržavaju politički, nego me podržavaju ovako kao čovjek. Što sam ja rekao, ljudi, evo, nije problem da pokušamo nešto nešto. Znači, ti politiku gledaš kao svoju neku opasnost, ja je tako ne gledam. Moj intelektualni sklop nije isti kao tvoj, kolega Vrlović. Ja na takav način ne vodim politiku i ne s ljudima ne razgovaram na taj način. Nisam ja protiv nikakvih puteva, nisam ja ni protiv ljudi koji to radi. Ja sam uvijek za to i čak si me ti jednom izvao da sjedimo i uvijek ćemo sjediti. Nije pravo da se dogovorimo. Ali nije ni realno ni pošteno prema tim ljudima da se svake godine nešto malo planira, da bi se svako dvije godine kao ti ljudi mogli ući tamo, ne znam ni ja da ne kažem zašto, za podršku i za glasanje. To nije korektno i pošteno. Naravno, kad je pitanje ovo o čemu ti govoriš, a vezano za ove putne pravce koji su dole. Replika, gotovo. Ljudi su dole obezbijedili svoja izvorna prihode koje su oni ukupili. Radi se o neka dva, tri putna pravca u Platu, potpisao sporazum sa općinom Bužin. Općina je već stvorila obavezu i ona će morati uraditi te putne pravce. A zašto? To ćemo vidjeti. Zahvaljujem. Replika. Ja i Agu nismo dobri, a vi baš to krenuli. Pa evo, samo, znači, zbog javnosti da kažem, nije tačno da sam ja rekao, dovedite gospodine Arbuću ljude, da sam rekao da je sve završeno, zato što ti ljudi svako tri dana dolaze u općinu. Te za informaciju, evo, kolege Duranović, evo načelnik. Znači, održali smo i sastanak u Varaškoj Rijeci. Ljudi dolaze u općinu, znači ima problem sa direkcijom koji se otklanja. Evo, dovedi jednog čovjeka da kaže da sam ja rekao da je završeno to. Ja ne znam, možda se to pogrešno protumačio, ali evo ljudi svako tri dana ti koje vi spominjete dolaze u općinu kod šefa Duranovića. Da ti kažem za ove dvije rasvite, ja nisam, znači zbog javnosti ti kažem, ja nisam protiv rasvite ni u Duranoviće, ni na Đurnom putu. Ali gospodine Alviću, morate znati i znati, nemojte zloupotrebljavati ovu govornicu, da se ne može rasvita raditi ni na betonsku banderu, da se ne može rasta raditi konji, znači mora se raditi niskonaponska mreža i na jednom i na drugom tom putnom pravcu kako bi mogu pristupiti izradi ovaj rasite. Kad god je to vrijeme, evo ja ću dići dvije ruke za ta dva putna pravca, ali se nisu odno uspjeli. Zahvaljujem. Diskusija. Ne, prvo je Hiljić, diskusija, pa onda Tarčić. Načelnika općine, šefove službi, pravobranilaštvo i ostale prisutne u sali. Kada se tiče odluke o budžetu općine Bužin za 2022. godinu, možda bi dobro bilo da sačekamo dok je završeno. Nema veze, ne znam zove da ideš u džavu, možete ići slavno. Evo, nakon kaže, nastavimo ovaj, pošto je ovdje hvala. Neću, da vam je onda nastavljajte. Kada se tiče ovoga budžeta, na početku, kada je predsjedavajući pitao predlagača, ima obaveze da razloži, ja smatram da je trebalo razložiti i
trebalo je, i vjerujem da je trebalo biti neki izmjena, imalo budžet prije 7 dana i po onome obrazloženju koje je dao načelnik, taj budžet nije dobio potrebnu većinu. Danas imamo isti budžet bez bilo kakvog obrazloženja, onda mi nije jasno da prošle sedmice nismo imali većinu, a da će ove sedmice imati većinu. Šta se je desilo u toku ovih 7 dana, šta je kome obećano, vjerovat ćemo vidjeti kad se tiče ovoga budžeta. Gospodine Hiljić, o budžetu, nemojte diskutovati šta je kome obećano. Mislim, pričate o budžetu. Želim da kažem da ovaj budžet nije realan od 9.400.000 maraka, jer imamo sredstvo od vlade kantona koja su odobrena oko cirka 500.000, to je budžet 10 miliona. 10 miliona, a imamo izvršenje budžeta u 2021. nešto oko 5 miliona. Kada vidimo se što mjeseci izvršenje budžeta i da ga uduplamo i zavisno zadnjih 6 mjeseci, vidimo da je ovaj budžet za 2021. ne prelazi par stotina hiljada maraka od 5 miliona i da planiramo budžet 50% veći nego što je realno, ali izborna je godina, pa vjerovatno se stavi tamo ovaj budžet se za... Ovaj će biti par. Sad preći na budžet, kada se tiče ovih kodova, evo kaže ovako, kaže kod 611 plaće i naknade troškove zaposlenih. U 2021. imalo smo planirani milijuni 666.690 kvadratnih maraka, a šestomjesečno izvršenje imali smo 722.304 kvadratne marke, sada imamo planirani za 2022. 1.890.154 kontrolne marke, razlika je cirka nekih 230.000 maraka, što znači da ćemo imati dodatne upošljavanje u organu uprave. Mislim da to nije dobro kad imamo stanje u našoj općini takvo je da imamo 50% stanovništva koje je otišlo iz ove općine, kad imamo svaki dan da nam odlaze mladi i da se sve manje, mi povećavamo sredstva na plate i naknade i planiramo novo upošljavanje. Mislim da nema potrebe novog upošljavanja, da to trebamo dati tamo na investicije koje su najneophodnije za građane općine Bužim, a to znamo da je jedno od gorućih problema vodosnabdijevanje u općini Bužim, građana koji se urbanog dijela, koji se napajaju sa izvorišta Bužići, da imamo protivnu godnu redukciju, a da ove godine nismo planirali ni jedne kvadratne marke iz budžeta općine Bužim, a o tome ću nešto kasnije kada dođemo tu stavu. Kad se tiče izdaci za materijal i usluge, u 2021. imali smo milion cirka nešto, a plan ove godine imao 1.094.641 kvadratnu marku. Šestomjesečno izvršenje imalo smo 330.713, kada pomnožimo još 6 mjeseci, to je nekih 667 maraka i tu imamo enormni razlog. Zavisi od elektronih
će li biti kiše, neće li biti kiše, ali vjerovat će uvjeti redukciju i narodne godine što se tiče građana općine Bužnik. Kod 82152, izrada projekte, teške dokumentacije za ostale projekte. Iz budžeta imamo planirani 1000 maraka i 29.000 namjenskih sredstava sa ukupno 30.000 maraka. Zašto ovo kažem? Mi imamo put Bužim Trosti i Klanci, koji je lokalni put, koji je skoro 4 godine zatvoren. Jer je uopće iza kasa prijavilo pristište u zaseoku Vijelici i zatvorila taj put. Do današnjeg dana nije uložena ni jedna kona trije marka kada se tiče u tog pristišta. A zašto nije uložena? Prošle u 2020. godini kantona civilna zašta je bila planirala da se u taj projekt uloži 70.000 maraka. Na zahtjev ove godine gdje je uputila općina Bužin, isto je tražila 70.000 za kantona civilne zaštite za projekt Vijelici 40.000 maraka i 30.000 maraka na jedno klizište na mjesto iz zajednici Radoč. Koliko ja znam, općina Bužin je obavez da uradi elaborat i da uradi tešku dokumentaciju za sanaciju tog projekta, bez toga se ne mogu povući sredstva. Mislim da se tome ne radi i bojim se da će i ove godine ti 40.000 koje je namijenjeno za to klizište i 70.000 koje smo imali u prošloj godini, to je 110.000 maraka da ćemo izgubiti ta cesta. Zbog toga sam predložio, znači, amandman koji je da se iznađe 20.000 maraka da bi se ta projektno teška dokumentacija mogla pripremiti kada se tiče tog klizišta. Kada se tiče lokalne i na kategorisane putne mreže, vidimo da ovdje imamo cirka 80 projekata, da imamo projekte koji se financiraju iz budžeta općine Bužin, a jasno imamo odluku općinskog vijeća koja je danas, mislim, prije 4 godine u prošlom mandatu, da se da svaka marka koju daje općina, koju skupe građani i da općina Bužin pripremi jednu kvalitetnu marku, ovdje vršimo jasnu diskriminaciju kod naših građana gdje se dio projekata na kategorisane putne mreže direktno financira iz budžeta općine Bužin i da se ne ulaže ni jedna kvalitetna marka od građana. Dobro bi bilo da se prekine ta praksa, da ne vršimo tu diskriminaciju građana i da svi oni koji prikupili jednu kvalitetnu marku, da općina Bužin prati s jednom markom, a da se ova praksa, to je vjerovatno kupovanje ruke za ovaj budžet se dodijeli za kategorisani put koji povezuje Dalčovci, ne znam, gore negdje kroz neku šumu, dodijeli se budžetski sastava, da mogu se tačno naći ovdje, koji je 30.000 kontri maraka, ali vjerovatno kolega za predsjedavajući, on će izaći po pojasniti koji je to put za koji je dodijelo iz budžeta 30.000 maraka, a bez učešća građana. Kada se tiče ove kategorisane putne mreže, predložio jedan zaključak da se u ovoj kalendarskoj godini, znači sad smo u prvom mjesecu, imamo 17 mjeseci, da se svi ovi puti i općina Bužin učestvuju sa jednom kvalitetnom markom, da se po završetku u narednoj godini, u toku ove godine pripremi sva neophodna dokumentacija i da se isti ti putevi upišu kao vlasništvo općine Bužin. Mi imamo sada stvar da se ulažu sredstva građana, da se ulažu sredstva iz budžeta općine i da se ulažu sredstva sa viših nivoa vlasti u nekategorisanu putnu mrežu, a da po završetku ne znamo ko je vlasnik. A ulažemo sredstva općine Bužin. Budžetska sredstva. Znači, ne uradi se tamo, posle ne izda se upotrebna dozvola i ne uradi se ko je vlasnik. Znači, te puteve sve trebamo na ovoj godini da uvrstimo kao vlasništvo općine Bužin. I da po mogućnosti, znači, formiramo listu preko kategorizacije tih istih puteva, jer ima tih puteva koji mogu se uvrstiti da budu i lokalni putevi. Znači, gdje bi opcija onda imala obavezu da iste uđe.
Kad se tiče nadzor nad izvođenjem radova, imamo planirani budžetskih sredstava 58.028,3 maraka. Kad pogledamo izvršenje budžeta za prvi 6 mjeseci, ne vidimo ovdje da je utišena jedna kvadratina maraka. Zašto to kažem? Pa imam pritužbe građana gdje se radi nekategorisana i lokalna putna mreža, gdje je investitor, znači općina Bužim, u dogovor sa građanima općine Bužim, gdje nadzor nije posjetio ni jedan taj lokalni put. Ne vrši se nadzor. I u ovome sad je, vidim tu, znači nije ni plaćeno, onda vjerovatno nije ni vršio nadzor. Završavajte, gospodine Hiljiću. Zahvaljujem, znači, poštivu. Hvala. Nema niko. Evo, replika. Gospodin Nervin Borić. Diskusija. Lepo se piše diskusija. Lepo se davajući, sekretar, gospodine načelniče, kolege Rječnici, ja sve silno sa vama podržavam. Naime, kolega Hilić je zaista očekuo se određenih stvari, ima tu organizacije, dobre, ima i negativne, ima i pozitivne, tako da je ovo konkretno vezano za, gdje je pomenuo mene u nekom kontekstu, kad je u pitanju konkretno put Dančevac Buća. Kolega Hilić, vi kao što znate da je put Dančevac Bućevci, onaj, to je projekat iz onog sistema, naime, put, projekat postoji od prije rata, to je put u vezivanju dviju mjesnih zajednica, to je put koji je jako bitan za dvije mjesne zajednice, koji je bitan tokom rata kojim se, koji, da je bilo komunikacije bolje, bi važio za bolju komunikaciju, bolje onaj, prolaza građana da koriste tu komunikaciju. Vi hoćete da ste vi protiv toga puta, ne znam zašto ste to protiv toga puta, i protiv tih lokalnih puteva. Lokalne puteve treba da gradi općine. Nekategorisane puteve nije sporno. Marka na Marku, građane, tako dalje. Vi ste protiv puta bez Brtanića polja. Jer vatno da jeste. Dole su dole lokalni put. Mi moramo lokalnu putu mrežu graditi. I samim tim ovaj put smatram da je jako bitan za građane mjesne zajednice Varoška Rijeka i Bićevica. I to treba da vi podržite. Ja sam očekivao da ste vi to podržati, ne da ste vi biti protiv toga. Zaista ovaj, iznenađujete mi kada je taj dio pitanja. Nije to dobro, budete protiv lokalne putne mreže. Replika. Replika ide prvo. Ide Tajić pa ti pa ovaj. Ništa sam da ne izlazimo, moraš. Kolega Pusić, nisam ja protiv puta Dančevac Bućevci, ali sam ja protiv da se taj put financira u 100% iznosu iz budžeta općine Bužim, a da drugi put i građani moraju prikupiti ovaj Marko. I nisam ja ni protiv pčelarskog doma gdje ste vi tražili da bude 15.000 budžeta, dobili 10, ja sam da se i to gradio. I nisam ja ni protiv onoga što vi kažete, pa uslovite, pa tražite dodatna opuštavanja u javnim institucijama da bi podržalo ovaj danas budžet i tražite direktorske institucije. To ste vi rekli. Nemojte iznositi paušalno. U narodnom predu kolega pa se davaju se jasno istinci, ako su u budžetu planirani. Ništa, zahvaljujem. Planirani, lažni i način. U skoro 300.000 više. Zahvaljujem. Naravno da tu imaju kolege. Zahvaljujem, gospodine. Gospodin Tajić, diskusija. Pa, gospodin Kišmetović, pa... Možem ja reći, predsjedavajući ovdje. Rami se je prijavio prije. Prvo Rami se je. Gospodin predsjedavajući, kada vas pitanje amandmani, ja ću izdjeti svoj stav. Vi znate da ovaj, na sjednici kolegija, da sam ja bio protiv zakazanog datuma današnje sjednice, ja sam bio isključivo zbog toga protiv, zato što nismo bili sigurni hoće li biti u skladu sa zakonom vlasnika. Vi ste nama tako prvo da može ići danas sjednica i da će biti uvaženi amandman. Međutim, danas vidim
dugo raspoloženje kod vas i kod predsjedavajućeg, danas niste. Možda da prihvatite ove amandmane. Nema to nikakav spor, samo zbog javnosti, zbog građana, moram da kažem da vi niste ovaj za vodosnabdijevanje, gospodine predsjedavajući. Jer mi ovdje u ovim amandmanima jasno podižemo, znači mijenjamo i stavljamo zbušitne sa 80 na 180 hiljada. Gospodine predsjedavajući, vi niste za, po mom mišljenju, vi niste, nisam vi i koalicioni partner, za ozbiljne investicije. Šta hoćete da kažete? Gospodine Tajiću, ja vas nisam nigdje prozivao, pričajte o budžetu. Ne o amandmanima, nego pričajte o budžetu. Ja nisam bio za govornicom da diskutujete kako sam ja protiv nečega, a nisam se izjasnio nikako. Diskutujete o budžetu. Ali ja diskutujem o amandmanima. O budžetu, a ne možete govoriti, gospodine predsjedavajući, vi ste protiv vodosnabdijevanja. O budžet ili su amandmani? A ne možete se meni obraćati. Ne možete se meni obraćati. Pa mogu se obraćati, predsjedavajući, kad rekli ste da izišli za govornicom i rekli da nisu u skladu sa zakonom, da ste... Ja nisam bio za govornicom nikako. Pa jeste sam... Kad izađem, onda ću vam ja reći. Nisam bio za govornicom. To hoću da kažem, znači da je meni uskraćeno ovdje, kao vijećniku, da ne dođe ovaj amandman, jer mene tamo u budžetu, gospodine predsjedavajući, lično konkretno interesuje moja mjesna zajednica. U ovoj godini u budžetu nema me marka. Mjesna zajednica Vrhovska nema marka. To je žalosno i sramotno. 45 šehida u Vrhovskoj mjesnoj zajednici Vrhovskoj da niste zadostojili jednu jedinu KM u sajtu u budžetu. To je žalosno i sramotno. Ja sam u amandmanu ovdje fino prenotu skinuo sa nadzora, tamo sa hoda gdje ima za nadzor 57.000. Tražio sam da se to skine 20.000 za put Bezi Topalović i 20.000 za Mrtvić Rudnik. Ja ne znam šta je sporno tu, ne znam šta će nam ta sredstva za nadzor. Kada ja u 3 godine, ja kao općinski vijećnik nisam vidio nadzora, nisam vidio nijednog puta da uključi. U 3 godine ja kao općinski vijećnik, kao li ja bilo koji građanin. To hoću da kažem, gospodine predsjedavajući, nije to u redu. Ja se obraćam i vama kao predsjedavajućem i dopredsjedavajućem i većini. A znali ste staviti u budžetu da se rade, gospodine načelniče, da se rade spomenici. Evo, pozivam svog velikog vjernika Vlada, da li će to podržati spomenike, titre, a neće podržati vodosnabdijevanje što smo bili. Amandman uložili sa 80 na 100. Za 180, gospodine, kolega, Mlović, to nije. Gospodine Tajić, gospodine Tajić, još jednom vas upozoravam, nemate se šta obraćati vijećnicima, nego diskutujte o budžetu. Ja vas molim, ću vas odraditi i izgovoriti. Kažem vam, gospodine Kuzovići, nije korektno, niste za vodosnabdijevanje, ne prihvatate amandmane, vidim, jel ne prihvatate amandmane zato što kažete da nisu skladu sa zakonom da ste vidite. A vi znate da sam ja na kolegiju tražio da ova sjednica bude za četvrtak. I vi ste rekli, bit će prihvaćen amandman, mi smo dostavili, pa ne možemo mi ljudi u subotu, ko radi uopće? Znamo da radi kortir. Mi smo morali kortir dostaviti. Nemojte biti nekorektni, toliko trebate biti dostojni, kazati, nema sredstava, evo, hajmo korigirati, prihvaćemo nešto što možemo, nešto što ne možemo, zakazati pauze i dogovoriti s ljudske strane. Ja moram ovako se podaličiti zato što u mojoj mjesec zajednici ljudi nema majke. Pa evo sad imamo investiciju, Velić Kop je pogodio, Stopolović 50.000 maraka. Općina nije da se dojela 25 godina da nismo dali majke tim ljudima. Pa nije možete ljudi biti, ne trebamo biti tako na prek. I sad mene ne dozvolite kao vijećnik da uložim amandman, da se dam, ne tražim na to sve, meni to ne treba, ali šta je ovo? Pa ja sam u 2019. 10.000 maraka za rasudu. Ni dan danas nije rešen. Vi kršite jasno zakon, proceduru, sve živo kršite ovo zadnje vreme. U 2019. sad je 2022. godina nije to uspio vratiti na osnovu. Pa treba da vas sramota. Spomnite ovoga rukovodstva u uredu. Nemojte, se da ovo ište biti sreći. Mam ja rekao. Pa možeš ti biti, imam ja rekao, to je tako. Evo ja koristim priliku da vas svi salami pozdravim. Ja ne znam da su ljudi, evo, drugi mandat
utvrđuje kada će biti sjednica, nego kolegi utvrđuje. Predsjedavajući vijeća neće odlučiti je li amandman stigao na vrijeme ili nije stigao na vrijeme. To će odlučiti ovo vijeće, odlučiti predlagač budžeta. Ili će prihvatiti amandman, neće prihvatiti amandman. A mi ćemo se kao vijećnici izjasniti jer mi prihvatamo ili prihvatamo amandman. Da li je u roku ili nije u roku. A ne predsjedavajući. Jer vi, gospodine Tahiću, vi niste ni jednu riječ rekli o budžetu, a uzeli ste diskusiju za budžet. Ni jednu riječ. Pričali ste o amandmanu i pričali ste kako je predsjedavajući općinskog vijeća protiv amandmana, a mi se još nismo ni izjašnjavali nikad. Amandman je sastavni dio budžeta, čovječe, Bože, šta je to? Niste pričali o budžetu. Pa šta, nema šta sve našli sve kako... Amandman je sastavni... ...vode sve ovo je vijeće. Amandman je sastavni dio budžeta kada se usvoji u općinskom vijeću. A ti si nekoli predsjedavajući što vi jeste za vodu, što ste vi za nešto drugo, za nije spoj, da ti vidite ti dobro može. Sjednicu, da li će vas policija? Ko prijetite vi meni? Gospodin Milanović. Repliku imam ja. Selam repliku svim prisutnim. Ovako nisam razmišljao se javiti nešto po pitanju u ove tačke dnevno vreme. Međutim, obzirom da me vijeći Keo Tavahić nešto prozvao, što se tiče vjernika, samo Allah zna ko je vjernik i koliko je ko vjernik. Znači, ovdje da ne bi neko nekoga baš na ovakav način prozivao, mislim da je to prično, i tražimo predsjedavajući, znači da ovakve stvari odmah u startu mora prekinuti i da koristi ono što je jasno poslovnikom propisano, znači ako vijećnik ne želi da poštuje ovu instituciju, ovo općinsko vijeće, da se odstrani, znači sa sjednice vijeća. To je jasno definisano poslovnikom i aktima, znači kojima mi možemo ovdje, znači normalno funkcionisati. Danas mi donosimo najvažniji akt, znači općine Bužim, za 2022. godinu i moramo se ponašati pozitivno, a ne neozbiljno. Što se tiče amandmana, evo ovdje vijećnik Dalač tražio od sekretara općinskog vijeća da izađe za govornicu, da obrazloži nama kao vijećnicima, evo imenu lični svima nama, jesu nam amandman došli na vrijeme, da ovdje mi licemjerno neke stvari ne da koristimo onaj, stvarno prelaze se neki okviri koji stvarno nemaju nikakvog mjesta. Znači, sekretar općinskog vijeća treba... Zapisničar je izišao sa sjednice, molim te, onaj, treba to je... Snima se sjednice. Snima se sjednice. Znači, sekretar vijeća nam obrazloži kad su amandmane stigli, gdje smo stigli na vrijeme. Ako nije stigli na vrijeme, znači mi o tome ne trebamo se apsolutno izjašnjavati. Vremena je bilo za amandmane koja želi uložiti. Tako da, sugerišem da se ova sjednica vodi u okvirima poslovnika i
još jednom skrećem pažnju vijećniku da lično proziva. Zavanje. Kasnije su ja. Repliku sam imao predsjedavajući vama i da predsjedavajućem informaciju, jer ne znam se sad. Ne možemo se sad vraćati nazad. Pa možemo. Kad ja sljedeći put izađem, onda mi repliciraj. Gospodin Kišmetović, pa Lejla. Gospodine predsjedavajući, jeste vi svjesni šta vi kažete? Ja jesam. Jeste, niste. Vjerujte, da niste. Evo, poslije me napustit ću mi za ovom sjednicu, ne to neće ni nas izbacivati. Gospodin Ramis Kišmetović, vijećnik, ima riječ. Koristim minutu da selamim i pozdravim sve prisutne. Nisam čak imao namjeru ni da se javim u pitanju budžeta, nego evo, ovi amandmani su me i ponukali da izađem i da nešto kažem. Vidite, ovaj diskusije kolega nekako me vode u drugom pravcu, govore mi šta je bio cilj ovih amandmana. Nisam htio da vjerujem u to, izgleda da je to tako. Prije svega, čestitam građanima koji su partneri načelniku, bili prošle godine u budžetskoj godini, čestitam građanima i koji su partneri u ovoj godini u budžetu zajedno sa načelnikom. Drago mi je da onaj stari sistem usvajanja budžeta i krvljenja među vijećnicima, kada neki vijećnik treba da zarobi sebi neki putić, pa da ode kući da kaže ja sam to obezbijedio. Hvala Bogu da toga više nema. Evo, ja sam to imao priliku u starom sazivu, nekad sam bio vijećnik, na takav način obezbjeđivati sredstva. Uspijem 1000 maraka obezbijediti i dođem kući na konjodoru, kažem kako sam obezbijedio 1000 maraka, pomoli vas to. Sad kad si to rekao, to je sramotno. Kad vidim koji putni pravci sve i u kom iznosu se finansiraju od strane općine, naravno i sa ovim dijelom što kanton potpomaže federacija, za svaku pohvalu. Međutim, to mi je ljudi došao kraj. Slušao sam ja na gospodine Tahiću tebe gdje ti kaže imaš projekata u mjesnoj zajednici Vrhovska. Nemaš ti projekata tamo jer nisi prošlogodišnji budžet podržao. Projekti, ne može biti nijedan moj projekt ako ne podržava. Kako može biti moj projekt? Međutim, ovi amandmani, da ja skratim, pošto je hladno, dalo se zaključiti iz ovih vaših rasprava, imali su samo dva cilja. Da predlagač izađe da ih pročita pred kamerom, što nikad nije apsolutno jasno i potrebno ako su amandmani podijeliti na stolu pred svakim vijećnikom, zašto se čita amandman na onakav način kako se čitao. Znači, to je jedan cilj, zašto je amandman. I drugi cilj je bio naći alibi da ne podržite ovakav budžet. Ništa drugo. Ovi amandmani, jer sve stvari koje ste pobrojali, vidi se tamo da su u budžetu praćeni manje više sa određenim iznosima, a evo i vodosnabdijevanje i sportske sale, naravno, možda nije dovoljno sredstava. Međutim, evo ide pred nama i kantonalni budžet, pa hajmo svi uključiti tamo preko svojih zastupnika da vodosnabdijevanje i ove sportske sale budu popraćene i sa kantonalnom budžetom. Predsjedavajući, ja toliko za replika, gospodin Hasan Hiljić, pa gospodin Tajić, pa gospodin Velačić. Evo replika. Hvala vam se večer. On kaže da mu je sad tek jasno koji je cilj ovih amandmana. Ono što sam ja predložio da bude sastavni dio ovoga amandmana, kolega Ramize, jeste da se prekine diskriminacija i kažnjavanje mjesne zajednice Bakš, mjesne zajednice Alkaso Rijeka i mjesne zajednice Juskovci. Jer građani tri mjesne zajednice su građani općine Buži. U ovome budžetu nema ni jedne konvertibilne marke od prevodača za te tri mjesne zajednice. A imamo lokalni put, možda jedini na općini Buži, koji ima svu neophodnu dokumentaciju, urbanističku, građevinsku dozvolu i 5 godina nije u funkciji jer ga je općina Buži zatvorila za prodavač. To treba prekinuti. I to je razlog. A općina Buži nezakonito milijone troši ovoga budžeta.
za izgradnju projekata gdje je investitor općina Buži. Valjda je gospodin Tarić. Pa što pričaš? Pa što pričaš? Načelniče, nemojte raspravljati s vijećnicima. Što je? Što je? Nema što da lajka? Što je? Nemojte lajka? Što je? Što je? Što je? Što je? Načelniče, nemojte se vijećnicima. Što je jedno vijećnik, ti imaš nešto kao rješenje? Kolega, nemzija. Kolega, Ravize, priznam. Samo malo. Ništa, evo, klasična replika kolegi Ravizu. Istina da niste prošle godine podržao budžet. Nepodržavanje budžeta je bio moj razlog, što se nije gradilo u zadnje dvije godine, nije se gradilo, konkretno tri na području, jer se zadnje sjedeće. Evo ja tebe kao kolega pitan, bi li ti podržao išta za Poljoda kad ne bi došlo, kad bi došlo nula maraka za Poljoda? Ja vjerujem da nije. Ali, ovo što ste rekli, da vam je jasno zašto se svi borimo za 10-20 hiljada, 20 hiljada za neke putiće, projekte, vi, hvala Allahu, ne morate se Poljodom više boriti, vi ste, zaista ja vam čestitam, 90% svojih projekata završili, uvi 25 godina, jer postali ste jako lijepa mjesta zajednica uređena, znam gdje li gore račune radi, nema skoro putića da nije završi, i ja vam tome čestitam ovih 25 godina. Ali isto tako je moje pravo da se ja borim za svoju mjesnu zemlju. I ako Bog da, ja se borim. Bez obzira, ja sam pobrojao projekte u prošloj godini i preprošloj, i sa kantona i svakako ko se borim. Završavaj diskusiju. Otkud potom ljudi ne realiziraju, neću ja ovdje da govorim samo načelnik, to je jasna politika da ljudi neće, u svakom će to odbiti. Odmah, moja je pravo da tražim, da se borim i ja ću tražiti. Zahvaljujem. Gospodin Velač, replika. Vaša replika nije, ali gospodinu Kišnatoviću ovdje... I Lejla da se pripremi. Vidim da vas je izrevoltirao tu, zašto sam čitao ovom vlade. A znači nije nas izrevoltiralo zašto unazad. Više od pola godine sazivamo sjednicu vijeća samo srijedom. Malo uzmite pa pročitajte kada su bili sazivi sjednice, kada su sjednice održavane, sve bitne sjednice, kada su trebale da se primjedbe, amandmani, donesu, sve su sazivane srijedom da bi se zakonski rok ne bi mogao ispoštovati, da se djeluje amandmanski. Pa gospodo, ja sam rekao ovdje, Velač, kog su zmije ujedala, on se i guštera boji. Iz tog razloga sam pročitao amandman, da se čuje, da se zna šta smo podnijeli, vi se izjasnite ovako ili onako, nije problem. Gospodinu ovome, zamjenik predsjedavajući, samo da dam jednu informaciju, da put Dančelovac, Stratine, Bućevci, to Šumarija radi na proljeće, trebala je raditi ovih dana, nije uradila, to ona radi, znači te sredstva neophodna, znači ne treba, ne trebaju se planirati u budžet, zato što će oni to odraditi, neki drugi put i pravac moraju uzeti. A vi predsjedavajući, znači vi morate, ne možete preskakati neko kad kaže replika, on ima pravo na repliku, bio ja, bio ti, bilo neki drugi, daj da se odučiš toga da kršiš poslovnik. Molim, to je za vaše dobro. Nemojte tražiti posla ovim službama ovdje i nemojte da se ovako svake sjednice prepiremo oko nekih stvari. Zahvaljujem gospodin Velač, gospođa Lejla Šajnić-Lijedić ima riječ, jedva je dočekala. Ne, salamim sve prisutne, dragi građani koji ćete gledati oko sjednicu i poštovani vijećnici. Samo da vam kažem da je Faruk Hadžić, veliki ekonomski stručnjak, pisao ove amandmane, oni ne bili usvojeni, vjerovatno, a možda ni djelomično. Tako da nema veze, on neće ni danas biti usvojen. Kada pričamo o utrošenim sredstvima, kada pričamo o borbi za budžet kantona, nije problem, borit ćemo svima nas i vijećnika koji će se sigurno boriti. Samo jedan problem, jedan upitnik veliki iznad vlade, možda svako vijećnik iz opozicije, pošto politika vjerovatno nije. Zašto sredstva s federacije koja dođu automatski se utroše, zaobilaznica je procvjetala za godinu dana, trg je procvjetao za godinu dana, na stranu sve, svaka čast, a sredstva sa kantona čekaju godinu dana, nisu tenderi raspisani za ista sredstva, nisu na vrijeme podneseni zahtjevi iz općine Buži za ista sredstva koja su nedavno bile obezbijeđena, ako Bog da bit će još nekoliko stotina maraka za dosta punih pravaca.
Kolega Remzija je zamolio da usput kaže i za njega i za mene, naša borba i naše najveće zalaganje ovom budžetu je za vodosnabdijevanje. Trudili smo se s ostalim vijećnicima iz opozicije da se preusmjere sredstva baš ka vodosnabdijevanju, jer je sramotno stvar, da ulazim u 2022. godinu s ovom cifrom, mene je stvarno sram, iako nisam kreirala taj budžet, iako nisam učestvala u tome i da sam učestvala kao da bi se nešto, moja riječ, toliko uvažavala, ali nema veze. Mene je sram da ispred centra, znači mjesne zajednice Bužin, građani samo inicijativno pripremaju inicijative, peticije potpisuju širom općine kako bi se promijenilo, kako bi se nešto poboljšalo u vodosnabdijevanju. Pa to je sramota. To je sramota da mi i dalje pričamo samo o asfaltu. Nije problem, moglo se dogovoriti, hajmo sa kantone djelovati, hajmo sa federacije djelovati, završavati gore trotoar, hajmo asfaltirati puteve i putiće, kako vi zovete, obezbijeće to zastupnic, nije to problem. Evo, vidjela sve kako su sposobni, hvala Bogu, ali hajmo mi sve općine najveću pažnju posvetiti upravo vodosnabdijevanju. Ali ne, evo, pošto pokušavam da sve ove replike, sve diskusije pohvatam, pitanje za gospodina Porća do predsjedavajućeg. On nama pregovara o poziciji, ili nekima je pozicija, lepo ja se osjećam prozvanom zato što nija nisam glasala prošlu sjednicu za budžet. Zašto mi kao nismo podržali, on prvi nije podržao prošle sedmice i pitanje šta se je to promijenilo budući da sam ja čula da će on danas glasati, šta se je to promijenilo u budžetu budući da su budžeti ništa nije promijenilo, šta se je to onda promijenilo u njegovom mišljenju da on danas glasa, a prošlu srijedu nije glasao. Na osnovu čega je on promijenio mišljenje, jer ga ja nisam promijenila, ja sam nezadovoljna, ja sam idealno nezadovoljna kao i moje kolege iz opozicije. Zatim, te izlizane floskule Marka na Marku, ja se počinjem ježiti od toga. Stvarno se počinjem ježiti od toga. Samo u općini Bužin, mislim, možda evo su neke druge općine uzeli primjer, to jeste pohvalno. I jeste pokazalo se efikasno i efektivno, definitivno. Marka na Marku skupila su ogromne pare, asfaltirali su puteve koji do tada definitivno nema. Ali sad imamo mogućnost da djelujemo, sad imamo ljude, napokon u općini, u skupštini, u federaciji imamo, koji mogu obezbijeti veća sredstva, da malo manjimo naše građane njihove džepove. Pa naši građani, da nije slovenski, austrijski, njemački, švicarski penzioneri, pa baš me zanima koliko bi bilo asfaltiranih puteva. Baš me zanima. Ali mene je sramota. Mene je sramota sad otići reći kad me neko pita kao vijećnicu, biste li mogli da obezbijedite barem 20.000, eto mi ćemo potruditi skupiti 20.000. Ta mjesna zajednica ne može skupiti ili taj zasud 20.000, ja znam da ne može, to je sirotinja. Ali kako? Zato što će ići od kuće do kuće po cijeloj općini i skupljat će pare. Zato ne znam više da duljim, ali pobrojala sam. I morala sam prije svega iznijeti svoje mišljenje. Shvatite to kako god hoćete, ja nisam neprijatelj ni službe vijeća, ni ove općine, ali jesam protiv toga da se problemi koji su veći, problemi koji su krucijalni, stavljaju na dno ljestvice. To nema smisla. Zahvaljujem gospođi Lejla Šajnović-Kedić. Riječ ima gospodin Vlanić. Zahvaljujem celami radnom predsjedništvu, načelnika sa saradnicima, pomoćnicima, direktore, kolegice i kolege, vijećnici. Danas raspravljamo o najznačajnijem dokumentu za općinu Bužin, a da sam prvi put došao ovdje, danas mislio bi da ovo prvi put se pojavljuje budžet danas na sjednici. A ne da je bio u nacrtu novembra mjeseca, da je usvojen, da je prošao javnu raspravu, da je dobio potrebne saglasnosti ministarstva financija, jel tako? Sve to bilo, prošli put bio na sjednici, nije usvojen i odjednom sad, naravno, pravo je svakog vijećnika da iznosi kritiku koju je treba. Ali molim vas, dajte da budemo dostojanstveni da uvažavamo jedne druge. Budžet općine je budžet građana. Svi mi smo predstavnici građana. I legalno je, legitimno reći, ali u ime grada, ovo je dokument, budžet općine je budžet građana općine Bužin. A ne moj i nečiji, ne znam, privatne, nekakve zahtjeve, nekakve, i tako treba da bude. Slušam diskusije. Evo ja, čitajući budžet, pa se budžet, obzirom da priča se kako
stekli se dojam da nema ništa. Nema ni za vodovod. Evo, ja čitam budžet. U budžetu opštine Buži, vodovod, rezervoar, plus ušutno 344.000, plus 101 musić, 644 marata. Puta, infrastruktura, u budžetu 2022. skoro 3 miliona, 10.000 manje od 3 miliona, je li tako? Ako griješim, ispravite me. 81 putni pravac. Muzej 550.000 maraka. Poljoprivreda 110.000 maraka. Sport 70.000 maraka. Kultura 50.000 maraka. Boračka udruženja 40 plus neprofitne organizacije 100.000 maraka. Javne rast 183.000 maraka. Igrališta 100.000 maraka. Sportske sale 60.000 maraka. Tu je još centar za socijalni rad, centar za kulturu. Naravno, lokalni put, pored svih ovih nekategorisani, dva su ostala nezavršena, to je lokalni put, Trostruki klan Slipe, tako tačno se zove, i lokalni put Radoč. U pozivu prema IFAD-u i ministarstvu izgleda rastena lica, već je završen poziv i moj je stav bio da su ti prvo lokalni put, jer evo, sigurno sam zbog da vjerojatno će biti biti rađen ti putevi. Naravno, uvijek se u budžetu može tražiti i imati zamjerke. Može se uvijek i tražiti dodati neka sredstva. Budžet 9 miliona 400.000 maraka po meni je ambiciozan budžet i treba ga raspraviti, treba ga naravno usvojiti i tražiti od načelnika i od nas sviju da težimo ka što većem izvršenju budžeta. Što veće izvršenje budžeta znači da smo realizirali ovaj budžet. Ja znam da vas 90% da vam je bilo, a učestvovali ste mnogi, sa nekim od vas neću da prozivam ovdje, ako bude potrebe, nemojte da se prozivam, ja ne želim nikoga zaista izazivati na repu. Ali ste se složili, bilo je zato, ja sam tražio od načelnika, pozivam ga javno ovdje da to potvrdi, da pozove sve jednog predsjednika kluba vijećnika, to je vijećnik koji participiraju u opštinskom vijeću Bužim. I rekao je da bude razgovore sa svima. Evo, prošli put smo čuli i neke kolege ovdje predsjednik kluba da su svi njihovi zahtjevi, ne njihovi, nego ispred građana koje oni zastupaju, ispred kojih su ovdje, uvršteni način su tako u ovom budžetu. Neki su mi to privatno potvrdili. Znate, nemojte sad, ja sam sjedio s nekima. Rekli su malo te zahtjeve, kažu svi zahtjevi su uvršteni. Nisam ja tražio da oni podrže ili ne podrže ovaj budžet. Ali su meni rekli, zaista, ja cijenim vas sve, da su zahtjevi od tih klubova uvršteni ovaj budžet. Legitimno, ja vam još jednom ponavljam, legalno ovdje izići kritikovati načelnika, ali evojte da ide u ovolike podjele, ovom ne treba. Znači čim ja nisam zadovoljan ovom budžetu? Nisam zadovoljan da pričamo o infrastrukturi, o ljudima koji nam odlaze svaki dan, o zapošljavanju, ja imat ćemo i tu priču, ja ću inicirati nekoj sjednici naredi, imamo nekakve ponude da zadržavamo naše mlade ljude ovdje. Imali smo jednu tijelu prije par godina, znate čemu pričam, kad smo trebali rješavati nešto, ali nije to vrijeme, ovo je budžet. Ali vezano je za budžet. Imat ćemo i tu priliku neke dajte sjednica da rješavamo i vidit ćemo koliko je do nas. Nemojte samo da bude, ne znam, nije budžet, jes, znamo da, evo, opet ponavljam, da bi nas 90% složila se oko ovih stvari, hajte da usvojimo ovaj budžet danas, evo ja ću biti najveći kritičar načelnika i zagovarač da realizujemo ovaj budžet zajedno. Evo na vrijeme došao, u javnoj raspravi bio, svi bi bili kod načelnika. Uglavnom, većina zahtjeva ovog dovedena. Hajde usvojite ovaj budžet na vrijeme, mjesec januar, dok ne počne građevinska sezona, da rješavamo ove stvari, prvenstveno vodovodje i ovo sve ostane. Evo u tom smislu mislim da trebamo istog razloga usvojiti ovaj budžet. Moja diskusija nije bila u smjeru da bilo koga izazovem replicirao. Možemo replicirati ovdje uvijek treba, ali mislim da neće biti svrhe i nije korektno kritikovati nešto ako je već ugrađeno većim dijelom mjesta, mislim da je oko ovih projekata. Evo, zahvaljujem. Zahvaljujem gospodinu Mlaniću, gospodin Bilić, replika. Pa gospodin Mlanić, diskusija. Kolega Mlanić, slažem se ja s vama
da je ovo budžet građana u opštini Gužvi. Takav bi trebalo da bude. I meni je drago da ste vi se zalagali da svi građani opštine Gužvi budu jednako tretirani. Ali građani tri mjesne zajednice gdje i ja predstavljam, ali nemaju drugog predstavnika. A što su mi rekli? Bak, Elkasova, Rijeka i Joskovića. Nema i ni s jednom komentarnom Markovom međutim. Imaju sredstva koje su dodijene od vlade kantona za mjesnu zajednicu Jusfović, neki 5.400 iz budžeta, i te nisu potrošene. Ima 40.000 maraka koja je u 2020. vlada kantona dodijela za lokalni put Troski, Klanci, Lipa. Ni od ta sredstva nisu utrošena da bi mi mogli kod viših nivova, kod vlade kantona, gdje imamo razumijevanje. Gdje imamo razumijevanje kod naših zastupnika koji dolaze iz Gužina. Da se pomogne Gužin. I gdje su pomogli u prošloj godini preko 2 miliona. Da potrošimo ta sredstva, da obezbijedimo ju u narodnom budžetu još 2 miliona. I da prevaziđemo ovo sve što bi ovdje danas izračilo. Mene kolega Mladić kao općinskog vijećnika. Niko nije zvao, niko nije kontaktirao i niko nije dozvolio da bilo šta ugradim i predložim u ovaj budžet. Toliko hvala. Zahvaljujem gospodinu Kiljiću. Gospodin Mulalić, diskusija. Diskusija, jel? Smatram da bi trebalo privoditi kraj ovog rasprava. Mislim da su riječi i sveći repi svoje. Nismo još dobili odbor za sekretara vezane za amandmane. Smatram da će na kraju... To će na kraju biti. Veći dio diskusija, koji sam mislio iznijeti po pitanju ovih projekata, da nije sve crno ovako, pa podređeni vijećnici žele predstaviti ovaj budžet, znači gledajući cifru da preko 100 i nešto projekata imamo, znači za podostan djevanj, ovo što određeni vijećnici iznose da nema sredstava, znači to nikad u budžetu općine Gužvi više nije planirano sredstava, što je ove godine, znači vezano za vodostan djevanj općine Gužvi. Ali, bez obzira na sve te neke činjenice koje su ovdje iznešene, ja bih predložio tri zaključka vezano za budžet, pa pročitit ću i mislim da je bilo dobro da u tom smislu nekako idemo pored odluka koje ćemo usvojiti. Prvi zaključak traži se od općinskog načelnika da u roku od 90 dana raspiše tendere za sve projekte za koje su obezbijena sredstva građana i sredstva sa viših nivova vlasti. Znači, kad su u pitanju vodosnabdjevanje, putevi, rasvita i ostali bitni projekti. Znači, vodosnabdjevanje stavio na prvo mjesto. To je bio jedan zaključak, onako je kao vijećnik predlažen, smatram da je moje kolege i ostali svi da su složeni s ovim zaključom. Drugi zaključak bio obavezuje općinski načelnik da izvrši unutarnju preraspodjelu sredstava unutar budžeta do iznosa od 10%, što je zakonska mogućnost za povećavanje sredstava na podruju za podsticaj poljoprivrednoj proizvodnji, podsticaj privrednicima i obrtnicima, te za projekte vodosnabdijevanja u slučaju potrebe, znači ti sredstava kad se raspišu tender da bude potrebno, znači sa kodova koji se vjerovatno neće utrošiti, odnosno gdje na nekim kodom, evo čuli smo da je čak planirano više sredstava, možda koja se neće utrošiti na tim kodovima da se planiraju za vodosnabdijevanje, odnosno za ove projekte. I treći zaključak traži se od općinskog načelnika da osnovica za obračun plate i koeficijenti za službenike, namještenike, organe, uprave i ostali direktni korisnika budžeta ostanu na nivou 2021. godine. Što znači da ne bi došlo do povećavanja plata, odnosno naknada i ostalih. Da nam te zaključak. Hvala. Replika. Gospodin Tavarić. Gospodine Mulalić, evo jedna dobra namjena. Replika, vi ste bili sekretar općinskog vijeća, koliko se sjećam, 2018. za Bušetinu. Pusić je planirano 80.000 maraka u tom budžetu.
taj godina 2022. Iz godine u godinu prenosimo ta sredstva. Dobro iznijela ovaj svoj zaključak. Potpuno se slažem sa njim zaključkom. Ima možda da se najbolji zaključak. U roku 90 dana, sve što stavimo danas u ovaj godinu, da se to raspiše. Ne da se prenose ljudi iz godine u godinu. Evo, vidim da mi nalazite tam odluku 2018. 80. Da vidite, danas da nisam prenao sve u ovaj. To nije korektno bilo prema ovih građani u ovom. Trebalo smo ti 80.000 prošli, naći rešenje, pojačiti neku vodu sa bijeva, pa koliko toliko, 30% 30%. Ja vam čestitam na ovom zapušku i glasit ću na ovaj. Zahvaljujem. Gospodin Šović, revizija, diskusija. Ja sam nedovoljan svojim budžetom, naravno, iz razloga što je jako malo sredstava za vodosnabdjenje. Jako malo, od 365 dana, u godini imam 300 dana problem sa vodosnabdjevanjem. Nemam problem sa vodosnabdjevanjem samo na jednoj lokaciji, na svakoj lokaciji gdje god da imam dvije, tri porodične kuće, pa ja i sin i ostali svi komšije. I svaki dan pitanje vodosnabdjevanje, kad će biti, kad će biti, zašto nema vode, zašto ovo, zašto ovo. Neću vas. Ovaj budžet ovakav, to je broj jedan. Broj dva, neću glasati još iz razloga što ovdje ima puno stvari upisanih u puteva u račinu. Ne znam šta ćemo još jednom, hoćemo dva puta asfaltirati jedne iste, a jedne nećemo nikad. Načelnik moj ljudi pa bar pogleda da kaže ljudi ovo smo radili, ovo skinemo, za ovo ne trebaju sredstva. Broj 3 neću glasiti iz razloga što se planira 30.000 maraka za ovaj put od gospodina predsjedavajuće, dok predsjedavajuće u Sibini, tamo ovaj šumski put, Zančovac, Bučević. Ne imam problem da sad dužim ovdje stoji da kažem da taj put neću glasiti danas. Bez tog puta onda 15-20 godina niko s tim putem ne ide i ne mora i naravno 3 godine ići. Ali ti 30.000 prebacimo za vodosnabdjevanje. Pa neću glasati za ovaj budžet zbog ovog spomenika onim borcima prije 80 godina borili se za Jugoslaviju, tamo nešto, 10.000 maraka i ti 10.000 prebacimo za vodosnabdjevanje. Neću na to glasati. Dragi građani, iz tog razloga neću glasati za ovaj budžet. Ovaj načelnik mora tako li kažu vas dvojica danas, i on planira po želji njima, kako njih dvojica. Jer njih dvojica ovdje kroje budžet, a ne kroje se budžet prema građana. Da se ispune njihovi ti sitni neki zahtjevi, a da mi i dalje budemo bez vodosnabdjevanja. Vi koji hoćete, glasajte. Koji možete, imate hrabrost da glasate da se gradi spomenik u Bužijemu onim borcima prije 80 godina koji su ratovali tamo nešto, a zaboravite ove naše koji su ratovali prije 20 godina, ili 25, to je dolaz, po meni, ja neću tako budu glasiti. Ovo je to predsjedavajući ovog nešto, ovom priča, ovako priči, tamo vamo, ja sam u njega spuštam vas gore gledam. Šta nisi ovaj ovako dobar budžet podržao na prošloj sjednici? Što nas sazivate ovog nakon 10 dana i koštamo u ulozi, još dodate 2,5 maraka? O budžetu. O budžetu, pričam budžet, šteti budžet. Obraćaš se zamjeniku. Pa zamjeniku. Samo o budžetu. Samo o budžetu. Puno smo došli ovdje, treba glasiti prošli put, a ne da nas nešto namotava da dolazimo ovdje ponovo, koštamo otići dodatne još 2-3 hiljade maraka, bespotrebno. Ovo je bespotrebno. Čuo što završi prošli put, bez nas opozicije, jer mi tako nećemo kad nismo, kad smo nezadovoljni. Ne može zato što on svaki puta na sjednici, do sjednice do njegovog dolaska mora biti završen ili sredstva na udruženje penzionera ili na sredstva udruženja pčelara. Ili tamo ili vamo. Gospodine. Te ucjene nisu dobre za građane općine Bužin i za budžet općine Bužin. Hvala vam. Zahvaljujem. Replika, gospodin Nebin Polić. Imam ja repliku. Pa evo, čisto ranje na neki sad je spomenuo ovdje, žalostno je ovaj, kad se stvari uzmeju iz konteksta, kad je pitanje budžet široko postavljen,
služiti 9.400.000, ne mogu nikako da shvatim da može, biti problem Črnavi, visinu 10.000 maraka, ne mogu da shvatim da može biti protiv puta Dančevac, Bućevac. To je jedan put ljudi koji je bitan za, za taj kraj, za Vašku Rijeku i za, Bućevce. Nikako ne mogu to shvatiti. Evo kolega Ermin Velarić je spomenuo zaista da, će Šumarija to riješiti, jer su vaše kolege, odnosno vaš direktor iz, iz vaše političke partije, će on to riješiti, meni je to drago. Ukoliko on to riješi, ja ću tražiti od načelnika da načelnik to ne realizira. Da bilo greška, ako vi to morate završiti, super. Nama ćemo tražiti sredstva i za vodovod. Ja ću to inicirati, vjerujte meni, ukoliko vi to završite u sljedeća 3 mjeseca. Ja ove ljude ničim ne uslovljavam, zaista im želim uslovljavati, ja razgovaram. Ja sam i s vama razgovarao, kolega Šomić, u prošlom sjednicu. Pokušavao je s vama dogovoriti određene stvari. Međutim, s vama, s vašim predsjednicima klubova, ja ne bježim razgovora s svima. Ja sam odgovoran čovjek i dolazim iz odgovorne političke subjekta koji želi da Bužim ide naprijed. I sigurno će na tome u narodnom periodu raditi. Ništa ne tražim za sebe lično i što treba. Znači, konkretno, projekt, tak stvar. Ali me zbunjuje to što ste vi protiv. Kolega, vaš predsjednik kluba je rekao da će to završiti preko Sanske šuma, a s druge strane niste protiv toga. Kad mi je to malo me zbunjuje, ne znam kako će niko da je narodnom periodu završiti. Ali evo, sigurno vam ja obećavam, ukoliko gospodin, vaš predsjednik kluba, preko direktora Ruske Sanske šuma, realizira ovo, ja ću tražiti način kako ćete učiniti da preusmjeri sredstva za vodovod, vodosnabdjevanje općine Kočevje. Replika još jednom kako ima gospodin. Suvač, ajde. Ja stvarno ne znam šta reći gospodine Šomić, posle ove vaše diskusije. Sramota da vi za ovu govornicu platite ljude koji su dali svoje živote da bi i mi danas uživali. Sramotno je da se mi svi pozivamo na državnost Bosne i Hercegovine, da se pozivamo na te datume, a da platimo te ljude koji su dali živote. Ja ću uvijek podržavati, zapamtite, nema veze što dolazi iz socijaldemokratske partije i da ne dolazi, podržavao bi takve stvari. Hoćemo li mi za neki 10, 15, 20, 50 godina, kad bude neki novi rat, tamo, hoćemo li mi rušiti turbe iza Terača i naši očeva, prijatelja, rodbine, braće koji su dali živote u ovom ratu. Sramotno je da vi Bosna i Hercegovina nije postala od juče. Bosna i Hercegovina ima svoju istoriju i mi treba da budemo ponosni na tu istoriju. I treba da budemo ponosni na te ljude što su sačuvali ovu Bosnu da bi mi mogli danas da živimo u njoj. I sramota da vi za ovom govornicom iznosite da ti nećeš glasati za, jedan spomenik koji je bio tu u parku, kojeg nije trebalo da se ruši. I umjesto da kažete da ne treba ni jedan spomenik da se ruši u ovoj našoj lokalnoj zajednici, vi kažete kako ste vi protiv da se taj spomenik ponovo izgleda. Tu ima neći djedova, očeva, rodbine, puno moje rodbine ima na tom spomeniku. Meni je čast, i ja ću sve uraditi da se taj spomenik podigne, da ta imena budu na tom spomeniku, jer su ti ljudi dali svoje živote. Ružno. Ružno, stvarno. I evo, iskoristit ću priliku, s obzirom da su mnogi govorili oko vodosnabdijevanja, da u budžetu, gospodin Lalić je rekao da ima 450.000 maraka planirana za vodosnabdijevanje. Ja pozivam sve nas da pokušamo sa više nivoa izmijeniti još jedan dio sredstava kako bi mi riješili naše vodosnabdijevanje. Podržavam i ovaj zaključak čak gospodina Mulalića da se uradi, da načelnik uradi ono po zakonu unutarnjim preraspodjelom kad se vidi koja se sredstva neće utrošiti, da je taj dio usmjerimo vodosnabdijevanje, ali nemojte govoriti ovdje kako nema ni jedne korve primjer marke planirane za vodosnabdijevanje. Hvala. Evo, ja bi se dali thank you. Gospodin Šon. Bolje dvije u jedan. Pa dvije u
treba rušiti spomenike. Nisam ni u jednoj rečenici. Samo sam rekao da nisam za budžet kojem će biti ugrađeno sada 10.000 maraka za spomenike. Tako sam doslovce rekao. Sad, zato što nije vrijeme sad. Vrijeme je sad za vodosnabdijevanje broj 1. A gospodine Porči, zbog vašeg tog istog pčelarskog doma, isto nisam sad da se gradi pčelarski dom uljepšava u kojem će neko doći svako 15 dana tamo sjest 10 minuta popiti kafu i otići. Zbog toga. Ja nisam uložio amandman na to i nisam za tu opciju da stavu da 10 minuta. Pisao to koje je gospodin Rebović. Koje? Replika gospodin Velačić. Kroz jednu repliku se nadovezati na gospodina Monalića ovdje. Jeste gospodina ovdje, to je čulenje. Ja sam spomenuo njeno. Mi smo sjedili, znači ja i ti smo sjedili, razgovarali o svemu u budžetu, sjedili smo sa načelnikom. Znači, sjedili smo u daljnjoj suradnji, ono što pričate o zapošljavanju više omladine, i tu smo se dotakli. I uvijek smo na raspolaganju, na zdrav način da sjedimo, znači da dogovorimo ono sve što ide u dobrobit naše općine. Ovdje u budžetu se sigurno našla sredstva sva koja su građani predložili. Međutim, ja sam rekao javno ispred kluba da ću podržati koliko budu sredstva građana, sredstva prijedlog vijećnika, klubova i to, da bude na nivou izvršenja prošlogodišnjeg, da ne bude povećavanja, upošljavanja, plata, ogromno. I danas stojim iza toga. Znači, a vi znate u kojim stavkama pričam. Druga stvar, gospodinu predsjedavajućem ovdje, kada priča o spomenicima, Noru, ovome, onome, evo ja ga pozivam ovdje, znači, treba vrati, treba njegovati istoriju, pa zašto ne vrati ploču koja je bila na Domu kulture Moša Pijade, koja se zvala. A kad to treba, to može jednostavno raditi, a spomenik mora graditi sa 10 i više hiljada maraka. Istina je, predsjedavajući, da mi ovdje imamo sredstva za ovu fiskiju. To bude jedno turbe poginulim našim borcima ispred mjesne zajednice Buži. I to već dvije godine u budžetu se sredstva prenose jedno pojem. Pa ajmo to završiti. Kad sve završim u mjesnim zajednicama turbe, ja nisam protiv, ni od toga spomenik, ali da mu je vrijeme sad da se radi, nije sigurno, to odgovorno tvrdim. Kad gospodin predsjedavajući kaže, znači za ovaj put, odgovorno tvrdim da to Šumarija ima plan da uradi i da sredstva prebaci na vodosnabdijevanje. Treća stavka. Moramo priznati u ovome budžetu da gospodine predsjedavajući i dopredsjedavajući najviše imate svojih ličnih projekata. Ali evo, više dopredsjedavajući nego predsjedavajući. Nemojte da otvaramo temu šta treba, ko treba da bude direktor ovoga, ko treba da se zaposli onoga, nemojte da otvaramo temu. Gospodine Velačić, stvarno. Gospodin Hiljić. Nećete na ovakav način dobiti populizam, sigurno. Zahvaljujem se, kolega predsjedavajući, i ne tražim mi ruke nikakav populizam. Tražim. Da, na početku vas zamolio kada ja diskutujem da spriječite dobacivanje iz klupa i kada se vraćam nazad. Diskusiju, repliku kome ste imali. Kada se tiče replike, kolega predsjedavajući, vama je replika. Tačno je da u budžetu namjenskih sredstava i sredstava budžeta općine za vodosnabdijevanje ima oko 400.000. 450. Tako je. 80.000 namjenskih sredstava je za izvorište Musići, ostala su sredstva za vodovod i za prezva Pinu. A mi treba da je tako, i treba, ja bih najsretki bi nima 500.000, ali problem sa vodosnabdijevanjem trenutno ima vodovod Musići i građani koji se snabdijevaju sa vodovodom Musići. Tu moramo naći sredstva i tu se svi trebamo uključiti. Tu mi kao opozicija 7 puta smo tražili da se zove vanredna sjednica vijeća s jednom tačkom vodosnabdijevanja građana sa izvorišta Musići. I bojim se da ćemo imati taj problem u narodnoj budi. Svi trebamo tu, i pozicija i opozicija, tražiti mogućnost svi nivova, jer to je naša obaveza. Mi smo dobili povjerenje građana općine Užim da ih predstavljamo i da rješavamo njihove probleme. Gorući problem.
snabdjevanje urbanog dijela Bužijima i građana koji se snabdjevaju sa izvorišta Musića. Zahvaljujem. Gospodin Jelame Lavičić, replika bila. Ne, diskusija. Diskusija. Financije. A što se tiče
samo još naveo ovdje, obzirom da je bilo određenih replika, odnosno diskusija kada je u pitanju izgradnja javne rasvjete. Nije tačno da javnu rasvjetu se mora izgrađivati na niskonaponsku mrežu. Odluka općinskog vijeća je jasno precizirala način na koji se gradi, znači javna rasvjeta. Evo, ja sam čak i našao odluku, znači općinsko vijeće je na 40. redovnoj sjednici održanoj 7.7.2012. godine donijelo odluku o izgradnji javnih rasvjeta i član 3 kaže: objekti javne rasvjete mogu se graditi u naseljenim mjestima kojima je osvjetljavanje saobraćajnica i javne površine za odvijanje motornog pješačkog saobraćaja svih kategorija, a grade se kao samostojeći ili u sklopu niskonaponske mreže. Znači, i to da, samo da razjasnimo da ne bi bilo nedorečeno, znači, evo ja pozivam općinskog načelnika da još jednom, evo isto grupe vijećnika koji su pisali ovaj amandman, da napravimo pauzu, da pokušamo saglasiti određene ove projekte, da se uvrste u sklopu općine Gužvi kako bi mi mogli, znači, glasiti za budžet, odnosno da budžet prođe kako on to i traži jednoglasno. Zahvaljujem, gospodine Amelaviću. Ja bih još imao repliku. Završeno, replika nema. Ima. Nema više diskusija, znači predlagač ima riječ i onda ćemo se izjašnjavati o... Evo, predlagač je... Pauza, 5 minuta na pauzu. Predlagač je iznijeti pa ćemo onda pauzu. Par minuta neću biti. Kratak sam. Zato što, pitajte jednu stvar. Amandmani dostavljeni meni kao općinskom načelniku, kao stvar mi je koverta dostavljena općinskom načelniku na stol. Načelnik bio na putu, se vratio, otvorio, vidio amandmani i poslao na protokol. Znali ste vi to vrlo dobro, nije ovo prvi put da se prilažu amandmani, meni je malo ovdje krivo što ovo ide u pogrešnom pravcu. Kad nešto želite, nađete način, kad ne želite, onda tražite izgovor. Mi smo donijeli zaključak, rekli da dođu do 12 sati i bili bi ti amandmani prihvaćeni daleko od toga. Ima ovdje dobrih stvari koje bi se mogle raspraviti, koje bi se mogli primijetiti, no međutim namjerno se uzela ovo politički i čitali ste ovdje amandmane da se kaže građanima i objavljeni su oni tamo javno iste sekunde dok su napisani. Nisu tehnički ispravni amandmani, to sam danas provjeravao u službi, nisu tehnički ispravni, pa ne možete se razumjeti. Sa plata 6100 tekući izdaci, sa plata snimite 390.000 konvertibilnih maraka, a ne kažete tačno sam koje koda ima. Imate pod kodom. Tako ste pisali prije amandmane, pa smo opet mi morali kao služba usklađivati, i gospodin Krupić, nema ga ovdje, ne moram priješiti ljudi koji nema, morali usklađivati ono što ste donijeli prije ovakav jednom budžet, pa smo imali 15 dana da uskladimo elementarne stvari, da imamo budžet da ga možemo trošiti. Ovdje vidim da je cijela priča se svodi da li je voda uvrštena, nije, sve se svodi na vodu. Pita jednu stvar, načelnik je pozvao sve predsjednike klubova, bili ste kod mene, bila je javna rasprava. Na javnoj raspravi ono što je došlo prijedloga, načelnik većinu vrstio, nisam sve, ali sigurno sam većina onoga što se kazalo vas. Gospodine Tačiću, vi ste tražili od načelnika da se uvrsti u Centru za socijalni rad, jedan dio tamo stavka, i to je načelnik ispoštovao. Ali niste tražili ništa za Vrhovsku. Niste tražili ništa za Vrhovsku. Načelnik je stavio, ima ovdje u budžetu Vrhovski, ima ovdje cijele općine. Vama smo vodu završili, vi imate vodu, nemojte skirati za vodu. Platu komunalnu imate sad redovno, nemojte se ni za to skirati. I to smo mi riješili, ova većina. Kako? Znamo mi. Ali imate redovno. Najviše smo pričali o poljoprivredi. Najmanje se povećalo ovdje poljoprivredu, ali najviše se pričalo o poljoprivredi, iako sam rekao da ću povećati stavku poljoprivrede na 110.000 kuna.
i vi znate ono što se stavi tamo da će biti ako Bog da realizira. Ovdje smanjujete izdaci, materijal i usluge. Prvo provjerite šta snimate. Materijal, izdaci i usluge, tamo ono što piše, u ovoj stavci se nalazi rasvjeta koju mi plaćamo na području općine Buža. Plaćamo volontere iz ove stavke. I još tamo ima hrpa ovi stvari koje se plaćaju, vi ste uzeli zbirno snimili sa toga. Naravno da ima projekata koji se prenose. Zato smo i tražili da budžet ide što prije kako bi krenuo u realizaciju budžeta, zato što smo rekli da ima ogroman broj projekata i da smo raspisivali neke tendere prošle godine. Nažalost, svi znate kako ide, raspiše se tender, pane, žalbe i tako dalje. Smo imali neki 4-5, reći smo da smo rasli prije sve. Kad je pitanje zapošljavanja, ovdje gospodo su dva inspektora u kabinetu, pošto tu najviše zapravo. Dva inspektora koji trebaju svima, vama, svima nama, svim našim građanima. Direktor Centra za kulturu, ovdje je planirano mjesto savjetnika, ovaj što je u Bihaću, načelnik planiraju njegovo radno mjesto da se može vratiti, ne bi rekao da je načelnik i to izbio. Šefovi službi, konkurs koji je već raspisan, mi prenosimo ta sredstva. Nema načelnik problem da snimi to. Ali da ste iskreno došli kod načelnika, rekli, dajte snimimo ovo ovdje, da prebacimo na ovu stavu i pošto pričate najviše o vodi, kažete ovdje da je načelnik za ove zahtjeve se spominjali. Načelnik je poslao zahtjev i jedini načelnik je poslao zahtjev da je prioritet vodosnabdijevanja. A vama ovdje smetaju putem, a gospođi se Šaljnić, vi ste tražili, gospođi izvinjavam se, vi ste tražili za puteve, niste tražili za vodu prema ministarstvu. A načelnik je poslao zahtjev, 10 projekata. Vaša politička partija, predstavnici, kako god to nazivate. A vi pričate ovdje o projektima, o putevima. Načelnik je poslao zahtjev, kako ste vi rekli, ali je poslao za vodosnabdijevanje. E sad vidite jednu stvar. Sramota je pričati o sramoti. To je sramota. A ne prozivati ovdje općinskog načelnika. Zato što načelnik je jedini tražio sredstva i od kantona i od federacije. I za vodu broj jedan voda, a onda sve ovo ostalo. Vidjeli ste tamo da ima puno stavki, 10.000, 15.000 učešće samo općine. To su sredstva koja su uvrštena gdje su aplicirane prema Ministarstvu za izgled i razvoj lica federacije i prema kantonu što ćemo aplicirati IFA i NEK, naše učešće. Ne mora znati da će biti realizirano. Ali smo mi onaj dio što je bio naš uvrstili ovdje općine. Da ste vi bili ovdje iskreni za vodu, zbog građana. Vi ste stavili 180.000, a ukupno ste snimili 774. 500.000 maraka ste rasporedili na rasvete, na puteve. Bito da su ovdje neki sebi lično završili putne pravce. Lično svoje. Bez marke dinara. Vječnici. Kad pričamo o poštenju. Načelnik našao 340.000 za ovdje. I aplicirao još za 300.000. I tražimo, račimo preraspodjeli. Račimo i rebalans. Nije problem. Ali da ste bili za vodu, ko što pričam, imali ste na raspolaganju 500.000 konvertibilnih maraka. Da ste stavili na vodosnabdijevanje, mogli smo završiti i Musić, i Pirice, i Iluč za milijun maraka. Da smo to aplicirali prema drugim nivoima. A pričate ovdje o aplikacijama, sve što meni dođe, da tražimo više nivoa od vas, za vaše političke predstavnike, ja sam rekao da ću poslati, i slao sam, i ponovo ću poslati zahtjeve. Ali niste tražili za vodu. Nemojte pričati ovdje o vodi. Nemojte više da pričate o poljoprivredi. Jer ste najmanje stavili ovdje za poljoprivredu. Kad su pitanje ovih projekti, pričate ovdje u pčelarskom domu, pa svi ga uvrstili ovdje poveće. A pričate protiv njega. Vidio sam neki vječnik priču protiv. A ovdje ste gledali. Kad su pitanju ove sportske sale, niste imali svoje ideje, ovo je prvi put uvršteno sale. I evo gospodin Mesedavić je rekao i tražio je sa više nivoa 200.000 za ovu salu. A ovo je samo naše učešće. Ova prologija, to ću mi jako bude završavati. Imamo muzej 550.000, to niko živ neće da spomene. Muzej koji je ako voda. Ja očekujem od vas da vi tražite sa višim voda prenamijenu sredstva. Koja stoji na računu? 200.000. Dobili smo donacija od općina, bratskih općina, gradova, grada Sarajeva i drugih općina. To ćete dobiti ako voda nudi. Imamo sad 300.000 maraka.
i stoji na 200 na računu koje nećete da prenamijenite. Samo zato što sam ja načelnik i zato što se realizira. Tako da ste imali iskrenu namjeru, gospodo. Ovdje ste uveli na rezervu uopće zbog načelnika, nema taj problem da ste je prebacili na vodu. Ali ste je ovdje prebacivali na putne pravce, pa ste zvali ljude koji su onda opet zvali uopće zbog načelnika. Evo ja ću reći da ste došli kod načelnika, kako ste bili poznati kao predsjednici klubova da dođe, vjerujte da bi ove vaše zahtjeve uvrstio u budžet. Uvrstio, našli bi sredstva za ove puteve, ali niste bili iskreni kod ovih ljudi što ste im rekli da će stati njihove putne pravce, jer načelnik je ove putne pravce koje ste vi napisali slao prema višim nivoima vlasti, ali ste i gore odbili. Ja vas pozivam da glasate za ovaj budžet, jer vas svi ovdje ima u budžetu, jer ovo je budžet svi građana, nije ovo ovaj. Ovo je budžet svi u nas. Tražili ste povećanje za sport, pa ste povećali sport i ono tamo što je realno, a sad ste otiš korak dalje, tražite kao za vodu, a najmanje ste stavili za vodu u ministru stava. Ja vas pozivam da glasate za ovaj budžet, da bude kao prošle godine, da ne glasate za budžet, prošle godine se niste rješavali nikad. Evo ove godine, ako niste za, onda budete protiv. Načelniče, niste se izjasnili sa amandmanima, jel vi nećemo se ni izjašnjavati o tim amandmanima. Ja pozivam da se izjasnimo o prijedlogu odluke o budžetu općine Bužin za 2019. Samo malo, tako će ti poslije. O prijedlogu odluke o budžetu općine Bužin za 2022. Ko je? Za? Prvo za opće, za običu. Protiv? Suzdržani. Prvo ste trebalo predstavljati da je završen, ja glasno za budžet. Suzdržani. Ali vi uvijek po svom. Ima suzdržani, nema. Konstatira da je prijedlog odluke. Evo, vidiš, ništa. Koji ste bila bilo suzdržani? Konstatiram da je prijedlog odluke o budžetu općine Bužin za 2022. godinu usvojen sa 9 glasova, 2, 8, 7 protiv i 1 suzdržan. Ne, bio zaključki, ja glasno. Izjašnjavamo se. Izjašnjavamo se o prijedlogu odluke o izvršenju budžeta općine Bužin za 2022. godinu. Ko je? Za? Protiv? Suzdržani? Nema. Konstatiram da je prijedlog odluke o izvršenju budžeta za 2022. usvojen sa 9 glasova za i 8 protiv. Imamo dva zaključka. Ovom je trećem ne možemo se izjašnjavati iz razloga što mi ne možemo jer načelnik dogovara osnovicu sa sindikatom. Ne možemo mi to vezati zato što je to problem. Prvi zaključak. Traže se od općinskog načelnika da u roku od 90 dana raspiše tendere za sve projekte za koje su obezbijedjene sredstva građana i sredstva sa viših nivoa vlasti, vodosnabdijevanje, putevi, rasvjeta i igrališta. Ko je za ovakav zaključak? Protiv, nema, suzdržani, nema, jedan suzdržan. Konstatiram da je 16 glasova za. Protiv nije bilo i jedan suzdržan usvojen zaključak. Drugi zaključak. Obavezuje se općinski načelnik da izvrši unutarnju preraspodjelu sredstava unutar budžeta
do iznosa od 10% za povećanje sredstava na kodome za posticaje poljoprivrede, proizvodnje, posticaje privrednicima, obrtnicima, te projekte vodosnabdjevanja. I osam to je to. Dobro. To to vanje. Kla je za? Čuji smo za. Jednoglasno. Protiv nema, suzdržani nema. Ovaj treći zaključak. Izjasni treći zaključak. Znači, traži se od općinskog načelnika da osnovica za obračun plate i koeficijent za službenike i namještenike organa, uprave i ostalih direktora, korisnika budžeta ostane na nivou 2021. Ko je za? Ko je protiv? Suzdržani. Konstatiram da je zaključak usvojen sa 9 glasova za i 8 suzdržani. Prelazimo na petu tačku dnevnog reda, razmatranje slanja prijedloga javnog oglasa za osnovu prijedloga za dodjelu općinskih javnih priznanja općine Kušnje za 2020. Predlagač? Ništa. Otvara diskusiju, malo prijavljeni, nema, zatvora raspravu, daj. Dajem prijedlog javnog oglasa za dostup prijedloga za dodjelu općinskih priznanja za 2022. na izjašnjavanje. Ko je za? Ima li protiv? Suzdržani? Nema. Prelazimo na sljedeću tačku dnevnog reda, razmatranje i usvajanje prijedloga odluke o neposrednoj zamjeni nekretnina. Predlagač? Nema potrebe. Otvaram diskusiju. Gospodin Velačić. Što se tiče tačke razmatranje i usvajanje prijedloga odluka o neposrednoj zamjeni nekretnina, a naredna tačka je o prodaji nekretnina. Mislim da ovdje, kod ovakvih materijala, u zadnje vrijeme se rade razne smicalice. I da se rade podmetanja uvaženom načelniku. Ja ga pozivam malo da pretavili zakon, da pregleda ovakve odluke, ne sad ovoj trenutku, nego prije, posle i koje će se dešavati dalje. Mi znamo da se ovakve tačke, neposredna zamjena, nekretnina, prodaja i jedno i drugo, znači da to ide na zahtjev službe ili građana, uz mišljenje pravobranioca, odluke vijeća i onda načelnik donosi rješenje. Da je to put. Ukoliko, evo, tu imamo pravobranioca, može da kaže da mi kod nijedne ove tačke nemamo mišljenje pravobranioca. U zadnje vrijeme ovdje želim istaći i želim načelniku dobronamjerno skrenuti pažnju. Ovdje se slušimo ovih dana već priča o nekim, hajde da kažem, neću ja reći da je to tako o organiziranom kriminalu. Gospodo, znači o dodjeli općinskog zemljišta firmi Butex DD, koja je napravljena tu privatno, jel Ilma Dedić, ko su vlasnici, i da se zemlja dodijelila općinska toj firmi. Ja pričam da su to indicije. Ne mora to biti da je tako. E onda kad se ušlo, tako, znači, kad se je ušlo, malo tu ljudi nam ubužimo, privrednici, mašu rješenjima, kakvi ste vi vijećnici, vi prodajete zemlju tamo potajno, ne prodajete, nego dodjeljujete potajno, mi bi to platili. Nije to kod nas, rekao na sjednicu, nijedno, ne, veli, postoji, veli, odluka potpisana od predsjedavajući. Sad predsjedavajući, vi tu informaciju, kako sam dobio, provjerite je li ili nije, ali je rješenje sigurno postoji. E toliko, znači, da ne, sigurno, do sada smo glasali za ovakve odluke, nismo, znači, nikako i razmatrali, a od sada nećemo glasati bez mišljenja pravobranitelja. Da se to radi, ne znamo to. Ja ću repliku.
za ovu govornicu i kad nešto iznosim, onda pokažem argument. Znači, službeni glasnik općine Pruži je dostupan svim građanima općine Pruži. Znači, morate ovdje izaći i pokazati građanima ovdje da je predsjedavajući općinskog vijeća potpisao odluku da se tamo nekome, da se tamo nekome nešto dodijeli, a da općinsko vijeće nije to razmatralo. Ja vas molim, evo, znači pozivam vas, jel ja sam vas upozoravao u više navrata, ukoliko nastavite tako nešto da iznosite za ovom govornicom, ja ću vas tužiti za klevetu. Zato što, evo, ja vam kažem, vi kad ste meni govorili, kad ste pisali tamo neki moj bliski prijatelj, ja sam vama iznio ovdje i donio kompletnu dokumentaciju od mog bliskog prijatelja, od građevinske, urbanističke, od ugovora da je kupio zemlju i da je platio porez na tu zemlju. A vi ovdje iznosite paušalne ocjene. Znači, imate službeni glasnik općine Pruži. Ja mislim da vi dosta imate pametni ljudi u NES-u koji to čitaju. Izvucite tu odluku, tražite, pa okej, ali vi tražite da je odluku tu da je potpisao predsjedavajući općinskog vijeća. Znači, vi ste ovdje rekli da je to potpisao predsjedavajući općinskog vijeća. A ne da je sad tamo, ja vas molim ovdje, evo radi javnosti, pokažite odluku da je potpisao to predsjedavajući općinskog vijeća. Repa. Gospodine predsjedavajući, ja nisam rekao da ste potpisali, nego da se priča da ste potpisali, ali evo, izvolite rješenje na uvid da imate da je to prašno. Neko je zlopotrebio vaš potpis. A sad ko je što prašno? Živo, ovdje moj potpis. Ne, možda je neko zlopotrebio neku vaš potpis. To vam je rješenje da je konačno dodijeljeno. To rješenje da je konačno dodijeljeno. Ja sad pitaj to ko si kao. Jedimo ovaj predsjedavajući, dajemo, dodjeljujemo, a jedim, evo, sad ćete doći tačke na gledanje. Gospodine Tajić, imate govornicu, izađite za govornicu, nemojte pričati. Ma evo, gospodin Tajić ima riječ. Ma kad je pitanje ova tačka dnevnog reda, razmatraju usvajanje prijedloga odluke o neposrednoj zameni nekretnina. Naime, dok sam ja bio u vijeću prošlog mandata, odnosno prije 2012. 2016. mi smo imali ove tačke na dnevnom redu, nikad nismo ulazili u mentori tih tačaka, vjerujte mi. Mi smo to tako jednostavno završavali. Zašto? Zato što smo imali pravobranioca, imali smo službe koje isto taj dio završavali. Prostorni plan općine Pruži im je definisan kako je definisan. Naši građani imaju problema raznih, kad je pitanju izgradnja, kad je pitanju dobijanja urbanističkih i građevinskih dozvola i samim tim je potrebno ljudima omogućiti te barijere koje imaju ljudi kad su pitanju dobijanja tih dozvola. I mi ne bi trebali biti, ovaj dio mene iznenađuje, evo imamo nekog sjednice stvarno gdje se mi hvatamo za ovakve odluke gdje pravimo neki problem. Ja sam prije za ovakve odluke kad su u pitanju građani, kad su u pitanju jedne stvari. Ne ulazeći u ovaj dio pojedinačne te stvari, ja taj dio stvarno se ograđujem od toga i ne želim u tome da raspravljam. Ali ovakve odluke, za vrijeme načelnikovanja gospodina Adrijana Bunića i drugih gospodara i drugih načelnika nije bio problem ovakve odluke. I smatram da ne bi smjeli mi biti problem u našim građanima. Mi smo ovdje radili na službu građana. Naravno, općinski pravobranioc je dao, koliko sam ja upoznao sekretara, da je dao mišljenje kada je pitanje ova tačka. I znači, mi nemamo tu problem. Znači, općinski pravobranioc, stručna služba vijeća, načelnik, ne bi tu šta da puno pravimo. Ovdje nema mišljenja. Replika. Tajić. Predsjedavajući je obrazložio, donio i niko ni petka ne odgovara općinskoj imovini.
I mi smo morali izaći dobio čovjekom susjeda. Mi moramo presjeći na vrijeme, napraviti isto sutra neko objekat pa ćemo nakon 15 godina opet doći neko. A mi kako smo krenuli? Kako smo krenuli? Evo sad šta, imamo sad naravno tačku, imamo problem, znači jedni će privrednici morati platiti. Jedni dobivaju džabe, jedni građani isto plaćaju, jedni džabe. Dodjeljujemo. Mi kako smo krenuli? Pazite, sad je to predsjedavajući. U prošlom sazivu, vijeća, bila je prodaja imovine. Ja sam bio u tom sazivu, vidio sam. I bilo je dodjeljeno. Ali što u ovome sazivu, pa vi ste ljudi došli do općinske vrata. Vi ste još malo općinska vrata početi prodavati. Pa sve smo prodali, ja ne znam više što potretimo da nisu prodali. Pa ljudi, ja sam govorio u onome sazivu, sjećaju se kolege neke koji su bile sa mnom kad su pitanje, bile one kuće se boje. Prodali smo to, evo sad imamo svake druge sjednice, imamo neko zlopotrebljavanje i nekim okolom. Nemojte to da postavići, vi morate znati da smo mi zabrali da štitimo. Zahvaljujem, gospodine Tajić. Općine je Buži, a to je ovi građani. Zahvaljujem. Gospodin Hasan Hiljić ima riječ replika. Kolega Kulić, nije ni jedan vijećnik, ja vjerujem iz pozicije, iz opozicije, i ovo ste pominjali načelnik iz prošlih saziva, da se ne izađe u susret bilo kojem građaninu i bilo kojem je poljoprivredniku na području općine Buži. Naravno, kada se tiče imovine općine Buži, to je imovina građana općine Buži, ali institucije općine Buži. U statutu općine Buži kaže da jedino je nadležno općinsko vijeće da može dodijeliti, prodati i dalje. Naravno ovdje, da omaška, ne znam šta, mi imamo pravobranilaštvo. Pravobranilac mora dati svoje mišljenje ili na prodaju, ili na dodjelu i tu. Da li je to u skladu sa zakonom? Ja kao vijećnik, Hasan Hiljić, nisam pravnik. I moje nije da pratim zakonost. Zato imamo institucije, imamo službe organa uprave, imamo pravobranioca i ja vas molim predsjedavajući da se ne izjašnjava o ovoj tačkici, jer ne imamo mišljenje pravobranioca, da se pribavi mišljenje pravobranioca i da se dostavi na narodnu sjednicu da se izjasni. I apsolutno, ja ću podržati tu odluku, ali kad se stvore zakonski uvjet, zakonski uvjeti nisu stvoreni, jer nemamo mišljenje pravobranioca. Zahvaljujem. Diskusija je, gospodin Nija Zavučić, diskusija. Sela je sve prisutne, ja pozivam sekretara, pošto je ovom pravnik i potaše moje službe, da nam objasni zašto ovakve odluke koje se dodjeljuju ili plaći u našu privrednicu, dolaze na općinsku vijeću bez mišljenja pravobranioca. A sa druge strane, evo, na osnovu ovih iskaza, da imamo uknjižbu tolike drumaže dole količine bez saglasnosti vijeća i bez naknade bilo kakve. Sekretar, traži vaš mišljenje. Zahvaljujem, gospodine Alčiću. Ima li još diskusija? Nema. Zatvaram raspravu. Mogu ja samo da obrazim. To nema veze, sekretar. Evo načelnik će pojasniti. Načelnik je neodgovoran. Načelnik predlagač kaže da se neće. Najprije da pomučeš ovo. Zašto? Načelnik ima riječ. Gospodine Alčić. Primjerno možda samo jedno pojašnjenje. Ovo je tačka koja je bila, znači, koju smo dobili u prošlom sazivu materijala. Izjašnjavam se o toj tački, nismo se izjasniti, tako. Bravo, oni samo da naglasite riječ, nismo da... Tako, znaju. Izvinite, načelnik. Izvolite. Neće doći do zabune zato što se ovdje radi o imenu. Ovo se radi o imenu. A ne o zamjeni, mišljenju pravobranilaštva i tako da. Gospod, pošto ovdje neki su izlazili...
kad se vaše rješava. Tad su vijećnici SDA glasali za rješavanje vaših objekata. Prošli put ste rekli ovdje, dobro se sjećam, gospodin Šolić, kada imate ovakve odluke koje znače razvoj općine Gužin, izgradnju, donesite po hitnom postupku. Ova odluka znači izgradnju bolji i ljepši Gužin. Ova odluka, to znači, prestanak. Završeno sve dostavljeno mišljenje. Služba je ta koja traži mišljenje pravobranilaštva i radi korespondenciju sa pravobranilaštvom, a ne da dostavlja vam. Vama se dostavlja rješenje, odnosno vam. Ova je korespondencija ispod, između općine i pravobranilaštva. Isto je to bilo evo kad smo rješavali pustiti. Nismo je pa, rješavali smo drugo. Tako da što se tiče ovoga, ovdje što se priča, to već bude za 7 dana tužba krivična općinskom načinu. Tako da ja očekujem da će i ovo biti. Ovo je jedna u nizu, jer pokušavate na sve moguće načine. Koliko me volite da svake sedmice pišete priču. I samo da načelnik se zabavi o sebi, o tome svemu, da se što manje radi. Mi ćemo podan nastavak raditi, hvala vam što ste podržali budžet, pa i ono što niste. Radim znaju koje za razlog, ko nije. Tako da ova odluka, identične su ove odluke, obje koje su odluke. Ali jedna nije problem, ali druga je. Znači, jedna je problem, druga nije. Na prošloj sjednici ste kriminalizirali gospodina predsjedavajućeg. Koja je prvo način, koja je prvo, koja nije? Pa neću, ajde. Ovo ćete vi objasniti, građani. Ne, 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 na šestoj tački dnevnog reda smo razmatrali s vama prijedlog odluke o neposrednoj zamjeni nekretnine. Iscrpili smo raspravu. Ko je za ovakvu odluku? Ima protiv? Jedan. Suzdržani? Jedan. Konstatiram da je odluka usvojena sa 14 glasova za i 3 suzdržana. Protiv nije bilo. Prelazimo na 7. tačku dnevnog reda. Razmatranje usvajanje prijedloga odluke o neposrednoj prodaji nekretnine. Predlagač nema potrebe. Otvaram raspravu. Gospodin Hilj, diskusija. Zahvaljujem, predsjedavajući. Kada se tiče ove odluke, ovdje jasno vidimo da Novalić, tako jeste, da se radi o 493 kvadratnih metra i da ovdje ide prodaja 17.304,30 kuna. Kada se tiče ovakvih odluka, ja sam da se dodijeli, da li je to usprodaju na uloženju cijenu, jer kada se tiče da neko želi da razvija biznis, da vrši nova upošljavanja, ja sam na to podržim. Jedna stvar ima, ni ovdje, ja nisam našao da ima stav pravobranilaštva, nego tamo kaže da će se na ugovor. Pošto su kolege neke iznijele ovdje da se jednim privrednicima naplaćuje, a da se drugim privrednicima koji nisu čak ni građani ove općine dodjeljuje općinsko zemljište bez naknade i da se izdaju rješenja bez saglasnosti općinskog vijeća, kada znamo da je jedino općinsko vijeće nadležno da donosi odluke o imovini općine Gužin. Toliko hvala. Zahvaljujem. Mali još za diskusiju, gospodin Tarić. Kada se tiče ova tačka, ja sam da se podrže što se tiče naših privrednika kada otkupimo. Ako sve u skladu sa zakonom. Na prednodoj tačci morate znati koji ste glasali da ste dali 7 dunuma zemlje Kosovske. I to.
i to ne privrednicima općine Buži. Zna se to, radi se o Buteksu i o ostalim stvarima. Ali ovo vidjet će vreme, će kvalit, ima sve spremno za tužilaštvo, pa vidjet ćemo. Gospodin Kajić, to nije tačka dnevnog dela ovdje. Evo, vi ste u pravom, ja nisam. Ali nemoj se kvalit svoje. Gospodin Šomić, diskusija. Ne znači. Evo ja ću opet podržati ovaj način prodaje općinske imovine, s tim samo da ne budemo u zakonu. Da ne dođemo u situaciju, predsjedavajući i ostali organ uprave, sekretar, pravobranilac, načelnik, svi ostali koji uglavnom učestvuju i dobro su plaćeni da vode brigu za imovinu. Ja ću glasati za to da prodamo i da ne budemo u situaciji samo da dođe kolega, komšija i da nakon 10 godina pokaže ovdje građevinsku dozvolu kao što ste vi predsjedavajući pokazivali i da mi to ponovo prodajemo. A čovjek ima građevinsku dozvolu. To će biti žalosno, ne da može se to desiti. Ne daj Bože. I prije sam rekao da sam protiv toga da imamo 100 nelegalnih građevina. Znači, da je dobro. Da imamo što. Dobro vodite računa oko ovoga da ovo bude u skladu sa zakonom da ne pogriješimo. Jer će biti kašnjena šteta našem čovjeku, našem prijatelju, našem komšiji, nečijem i tako dalje. Ako dođe da napravi, a da to nije u skladu sa zakonom povedeno ovako. Ja ću glasiti ovom, nemam nikakve pretenzije, niti ne daje Bože kakvu zlom namjeru da ne glasam. Ništa me ne osporava. Niti bi kupio, niti mi to treba, niti bi rekao neko da se upetljava u to. Ovom čovjeku treba, njemu je potrebno neka gradi, da mu dragi Bog da svoj sreća. Zahvaljujem gospodinu Šomiću. Nema više prijavljeni, zatvaram raspravu, dajem prijedlog odluke o neposrednoj prodaji nekretnine na izjašnjavanje. Ko je za? Ima protiv, suzdržani, nema, konstatiram da je odluka usvojena jednoglasno, usvojili smo odluku na reč.